Poštovani gledatelji Hrvatske televizije i slušatelji Hrvatskog radija, dobro vam večer. Dobrodošli u emisiju Sučeljavanja ususret parlamentarnim izborima koji su za 4 dana. Evo, s nama su večeras predstavnici 6 stranaka i koalicija koje prelaze izborni prag. Prema izbornim pravilima HRT-a koje je odobrilo Državno izborno povjerenstvo, javna televizija tijekom službene kampanje mora sučeliti sve koji prema našem istraživanju HR rating građanom na uzorku od 6000 ispitanika u bilo kojoj izbornoj jedinici prelaze 4%. Dakle, kad jednom krene službena kampanja, onda više ne možemo sučeljavati samo čelnike najvećih opcija. A prema mnogim analitičarima, bit će ovo najneizvjesniji izbori do sada. Iako je suditi prema anketama, nakon izborne noći vodit će se teški pregovori o sastavljanju nove vlade. Kome dati povjerenje tko će najbolje voditi državu u izazovnim vremenima koja slijede? Ankete pokazuju da je velik broj neodlučnih birača. Ako ste vi među njima, možda vam upravo večerašnje sučeljavanje pokaže tko je najbliži vašim stajalištima o ključnim pitanjima za budućnost ove zemlje. Ne razgovaramo o povijesti, nego o sadašnjosti i budućnosti. A večeras će svoje poglede na budućnost zemlje abecednim redom stranaka i koalicija predstaviti. Gospodin Krešimir Bubalo, Domovinski pokret Miroslava Škore. Dobro večer. Ivan Vilibor Sinčić iz koalicije Dosta pljačke koju predvodi Živi zid. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer. Tomislav Ćorić, Hrvatska demokratska zajednica. Dobro večer. Marija Selak Raspudić iz Mosta nezavisnih lista. Dobro večer. Tomislav Tomašević iz koalicije koju predvodi stranka Možemo. Dobro večer vašim gledateljima i gledateljicama. I Rajko Ostojić iz Restart koalicije koju predvodi SDP. Dobro večer, poštovanje. Drago mi je vidjeti vas ovako u studiju. Dobro večer, dobrodošli. Dobro nam došli. Gospodine Bubalo, i vas mi je drago vidjeti u studiju, ali gdje je Miroslav Škoro? Što se dogodilo? Pa kao što je i evidentno, gospodin Plenković je zazivao upravo sučeljavanja, onda je odustao, nakon toga je gospodin Bernardić. Onda je logično, ako ne idu predsjednici stranaka, da je gospodin Škoro u ime naše koalicije ne dođe večeras. Prema tome, mislim da će ova rasprava biti argumentirana, ali očekivali smo i mi da se sučeli najjači trojac. Gospodine Ćoriću, a gospodin Plenković zove izazivače na Megdan, gdje je on večeras? Pa imali ste priliku i vi, gledatelji Hrvatske radiotelevizije, na konkurentskoj televiziji u ponedjeljak vidjeti dvosatno sučeljavanje. Jedno će se održati ovoga petka, ukoliko se ne varam. A ne varam se, gospodin Plenković je pristao na sučeljavanje na Hrvatskoj radioteleviziji 16. mjeseca. Međutim, nažalost, takozvani lider opozicije, gospodin Bernardić, nije pristao na to. Drago mi da smo danas ovdje. Siguran sam da će gledateljice i gledatelji Hrvatske radiotelevizije i iz večerašnjih, ja bih rekao, programa, iz predstavljanja programa, iz naše rasprave, jasno razaznati kome dati glas, odnosno potporu na izborima u nedjelju. Pa gospodine Ostojiću, gospodin Bernardić, dakle, prvi puta nije došao na sučeljavanje, evo ga, nema ga ni večera. Zašto tako? On je trebao doći, ali nema Plenkovića. Plenković je očito bjegunac, je li tako? Cijelo vrijeme zove Bernardića bjegunac, ali Plenković je pobjegao ili možda razgovara sa Charles Michelom. Vjerojatno ima neki važan državnički razgovor, vjerojatno na telefonu, na videokonferenciji, tako da ga razumijem. Ali da je Plenković ovdje, ja bi sigurno ostao kući, gledao sa kokicama, uživo bi kako bi Bernardić branio naš SDP-ov program. Dobro, ovo sad onda Plenković, Bernardić i Škoro valjda gledaju s kokicama doma, pa vidjet ćemo kako će to izvesti. Što bi, gospodine Sinčiću, vi ste ovdje kao čelnik stranke, odnosno koalicije, s vama je i Ivan Pernar, ili tako? Onako, burno ste se razišli, sad ste opet zajedno na listi, dogovorili ste se, kako to? Pa, gospodin Pernar, ja nikada se nismo razišli na programskoj razini, samo na osobnoj. Opće dobro je uvijek na prvom mjestu, tako da on je član naše koalicije Dosta pljačke. Gospođo Selak Raspudić, drago nam je vidjeti barem jednu ženu u našem studiju, ali gdje je vaš šef, gospodin Božo Petrov, zašto njega nema? Dakle, moram prvo reći da je meni ovo vrlo neugodno slušati. Ja sam došao jer nije došao Plenković, nije došao Plenković, nije došao Bernardić i to pokazuje sav problem i ponor naše politike. To je jedna borba ega gdje su svi fokusirani jedni na druge, umjesto da su fokusirani na ono što bi im trebao biti prioritet. Oni tu nisu jedni zbog drugih, nego su tu zbog birača da bi predstavili svoje programe. Naš razlog nije bio taj što je ili nije došao netko od čelnika stranaka, jer nismo fokusirani na njih, nego na ljude kojima komuniciramo svoje programe. Mi smo zajedno razgovarali i donijeli jednu odluku da želimo dvije stvari. Prva je, ja nisam imala priliku za sučeljavanje u svojoj izbornoj jedinici, koja je prva izborna jedinica, pa da se evo okušam na ovome sučeljavanju. A druga je da pošaljemo ženu i da time u praksi pošaljemo jednu snažnu poruku o toj jednakosti u kojoj su se svi busali u prsa tokom kampanja, a eto na kraju, kada su se stisli redovi,
samo jedna žena stigla. Dobro, za gospodina Tomaševića, onda gospodine Tomaševiću, šest nositeljica, ipak ste vi večeras ovdje, niste razmišljali poslati ženu? Pa ovako, u zadnjih 48 sati na sučeljavanja su različita išli i gospođe Danijela Dolenec i Katarina Peović i Sandra Benčić. Međutim, ono što se nama čini je da je fair prema javnoj televiziji. Ako smo svi dobili poziv prije 5 dana kao lideri koalicija, da se tom pozivu i odazovemo. I mislim da je sramota da nema ovdje premijera Plenkovića. U tom smislu mislim da se ponio čak i nezrelije od bivše predsjednice Kolinde Grabar-Kitarović, koja se udostojala doći kad je dobila poziv, iako je imala 10 kandidata u studiju. Znači, ovo mislim da je ispod svake razine i da je zapravo neki način pljunuo na javnu televiziju koju svi plaćamo pretplatu. Bilo kako bilo, drago mi je da ste svi ovdje u studiju večeras. Drago mi je da ćete sučeliti svoje stavove. Ako je suditi iz ovog početka, bit će vatreno i bit će oštro. I tome se veselimo. Dakle, sve opcije koje prema high ratingu prelaze iz izborni praksi su stigli na Prisavlje. Pa što možemo reći, onda neka igre počne. Pravila sučeljavanja su vrlo jednostavna. Na svako pitanje imate pravo na odgovor od jedne minute. Isto tako emisiju ćemo otvoriti sa vašim uvodnim obraćanjima, također u trajanju od jedne minute. Imat ćete priliku na kraju same emisije reći završnu poruku biračima, još jednom jedna minuta. 10 replika imate pravo ili replika na repliku u trajanju od 30 sekundi. Prije početka recimo još samo da će na svako pitanje prvo u bloku odgovarati druga politička opcija, dakle redoslijedom kako stoje. Skraćeno, svi ćete u jednom trenutku biti prvi, jel, u tim odgovorima. A mi ćemo krenuti na uvodnu minutu i predstavljanje programa. Prvi je na redu Krešimir Bubalo, koji će predstaviti koaliciju u kojoj su Domovinski pokret Miroslava Škore, Hrvatski suverenisti, Blok za Hrvatsku, Hrvatska konzervativna stranka, Hrast, Stranka umirovljenika i Zelena lista. Vaša minuta kreće sad. Hvala lijepo. Evo, želio sam vas pozdraviti u ime našeg Domovinskog pokreta, ali naših koalicijskih partnera. Hrvatska je prošlih 30 godina imala mogućnosti vidjeti kako nas je vodio SDP i HDZ. Prema tome, vidjeli smo da smo zaostajali dok su drugi rasli. Domovinski pokret je okupio sve snage na političkoj sceni, od umirovljenika do zelenih, do naših konzervativaca, jer upravo želimo suverenističku politiku da vodi Vlada Republike Hrvatske i to je ono što će biti snaga u Hrvatskom saboru nakon ove nedelje. Prema tome, bitno je izići na izbore, bitno je pokazati što birači žele, a mi želimo promjenu u Hrvatskoj, želimo da se i gospodarski projekti, isto tako i porezna politika, financijska politika, politika u odnosu na Brisel, politika u odnosu na naše susjede vodi na jedan drugi način nego što je to bilo u prošlim godinama. Prema tome želimo jednu suverenističku, a ne globalističku politiku u Republici Hrvatskoj. I zato je Miroslav Škoro okupio sve snage i vjerujem da će te snage biti prelomne za sastavljanje iduće hrvatske vlade. Hvala vam lijepa. Ivan Vilibor Sinčić i koalicija Dosta pljačka, koje su Živi zid, Promijenimo Hrvatsku, HSS Stjepan Radić, Stranka Ivana Pernara, Hrvatska stranka svih Čakavaca, Kajkavaca i Štokavaca, Zagorska stranka za Zagreb i Nezavisna lista Stipe Petrina. Izvolite. Hvala vam lijepo. Dobar dan, dragi građani i birači. Ja sam Ivan Vilibor Sinčić iz Živog zida. Ovdje sam u ime koalicije Dosta pljačke. Kao što vidimo, već su se formirala ovdje dva bloka. S jedne strane imamo takozvanu lijevu koaliciju. Dakle, platforma Možemo je već rekla da će pod određenim uvjetima podupirti SDP-ovu vladu. Imamo tu i SDP, to je taj lijevi blok. Imamo i desnu koaliciju predvođenu HDZ-om. Tu je naravno gospodin Škoro, već oni dijele ministarstva, cijepaju ko će dobiti koje pozicije. Naravno i MOST će ući u tu vladu. Već su dva puta napravili, zašto to ne bi napravili i treći puta? Naravno da će to napraviti. Mi iz Dosta pljačke smo ovdje jedina treća opcija. Predstavljamo jedinu pravu promjenu. Mi u ovakve blokove, u ovakve kriminalne vlasti koje su već imali dosta priliku u 30 godina nešto napraviti, nećemo ulaziti. Mi smo iz oporbe napravili puno više za vas nego svi oni na vlasti. Recimo, na primjer, zahvaljujući našoj borbi, deložacija gotovo uopće više i nema. Hvala vam lijepa. Nakon koalicije Dosta je pljačke slijedi HDZ. Gospodine Tomislav Ćorić, vaša minuta, izvolite. Poštovane gledateljice i gledatelji, prije svega dobro večer još jednom i dopustite da nam sam u početku ovog današnjeg izlaganja ukratko predstavim program Hrvatske demokratske zajednice za nadolazeće parlamentarne izbore. Iza nas su 4 izazovne godine. 4 godine u kojima smo ekonomsku politiku Republike Hrvatske unaprijedili, 4 godine čiji rezultat su veće plaće, veće mirovine, manji javni dug, bolji kreditni rejting, bolji životni standard naših građanki i građana. I za protekle 4 godine su isto tako i godine izazova, nekoliko velikih kriza. Upravo zbog toga
uslijed rješavanja tih kriza, uslijed svega što smo učinili u protekle 4 godine, tražimo vas mogućnost da nastavimo dalje ovim istim dobrim smjerom kojim smo i započeli. Ono što nudimo je sigurna Hrvatska. Sigurna Hrvatska su sigurne plaće, sigurna Hrvatska su sigurne mirovine, sigurna Hrvatska su sigurna radna mjesta, sigurno okruženje, jak zdravstveni sustav, sigurna Hrvatska i Hrvatska demokratska zajednica. Hvala vam na večerašnjoj pozornosti. Sljedeća minuta pripada MOST-u nezavisnih lista i gospođi Mariji Selak Raspudić. Kratko ću odgovoriti gospodinu Sinčiću da ne trošim repliku na to. Gospodine Sinčić, vi znate očito hoće li MOST ući ili ne ući u vladu, a naše bi gledatelje sigurno i zanimalo hoćete li vi ući ili ne ući i vaši partneri iz vlastitih stranaka u koje se prigodno javljate i vraćate, ovisno o tome možete li skupiti neke mandate pred izbore. Reći ću uvodno, pozdravit ću sve gledatelje koji nas gledaju i nadam se da će biti neke koristi od ovog sučeljavanja. Reći ću uvodno jednu misao koja nas je cijelo vrijeme vodila i zapravo natjerala da se aktiviramo. A to je misao koju smo već spominjali, Vlade Gotovca, moja mala Hrvatska, tako rijetko radosna. Ja se nadam da će ovo večeras pokazati da postoje čitavi jedni svjetovi, da će bar otvoriti mogućnost za to izvan arogantnog glađenja kravate i kopčanja sakoa, izvan ljubljenja Bandićevih skuta da bi se uspjelo stepenicama politike. Neki svjetovi koji se brinu i za opće dobro, gdje politika nije samo predmet trgovine. Nadam se da ćemo vam pokazati da su oni mogući. Hvala lijepa gospođi Selak Raspudić. Sljedeća minuta pripada Tomislavu Tomaševiću koji predstavlja koaliciju stranaka Možemo. Zagreb je naš, Nova ljevica, Radnička fronta, Orah i za grad. Izvolite. Evo, hvala na prostoru, hvala što ste nas pozvali. Prije svega, želim reći da mi smatram da je vrijeme da konačno u Hrvatski sabor dobijemo jednu zelenu lijevu opciju za 21. stoljeće. Naše osnovne političke vrijednosti su socijalna pravda, ekološka održivost, veća demokratizacija društva i rodna ravnopravnost. Okupili smo ljude koji su u lokalnoj zajednici kroz aktivistički i politički rad u gradskim vijećima i gradskim skupštinama, ne samo u Zagrebu, i mi sigurno nismo ljubili Bandićeve skute i to zna cijela Hrvatska, nego i u drugim sredinama od Dubrovnika pa nadalje. Okupili smo ljude koji imaju i borbenost i znanje, koji su pokazali svih ovih godina da ih se ne može kupiti. I doista, onako kako smo napravili na neki način, kako smo promijenili dinamiku u svim tim predstavničkim tijelima lokalne zajednice u Gradskoj skupštini Grada Zagreba ponajviše, tako želimo napraviti i u Hrvatskom saboru. Znači, donijeti jedan novi sadržaj, nove teme okrenute za budućnost koje će biti na dobrobit većine ljudi u ovoj zemlji. Hvala gospodine Tomaševiću. Stigli smo do Restart koalicije u kojoj su SDP, HSS, HSU, Snaga, Glas, IDS i PGS. Gospodin Rajko Ostojić. Poštovane građanke, poštovani građani, večeras ću vam prezentirati program moje stranke, SDP-a, ali velike naše Restart koalicije. Program za oporavak hrvatskog gospodarstva, program za oporavak hrvatskog društva, za bolju kvalitetu života naših umirovljenika, naših starijih, ali bolje obrazovanje, sigurnije, solidarnije i učinkovitije zdravstvo. Vrijeme je izbora. Vrijeme je za prezentaciju programa. Nije vrijeme za međusobna politička prepucavanja, nije vrijeme za populizam, nije vrijeme za cirkus. Ovo su ozbiljna vremena. Stoga vas, poštovani građani, molim, pozivam, izađite na izbore. Nadam se da će izbori biti dobro organizirani i da će biti sigurni za vaše zdravlje. Poštovani građani, pustite nas političari. Stoga vas još jedanput molim i pozivam. Izađite na izbore, izađite i promijenite. SDP je ponudio program, uvjeren sam da ćete ga prepoznati i da ćemo zajedno raditi za boljitak lijepe naše Hrvatske. Hvala vam gospodine Ostojiću, startne pozicije smo zauzeli, vrijeme je za prvo pitanje. Prije prvog pitanja imamo čak i jednu repliku na uvodna izlaganja. Dakle, gospodin Bubalo se javio, već ste krenuli, slušamo vas. Ma je, upravo morao sam reagirati na gospodina Sinčića jer nas stavlja upravo neke koalicije. Mi imamo našu koaliciju Domovinski pokret i naši partneri. Prema tome nemojte nas gospodine Sinčiću stavljati u nikakve koalicije jer to je ono što u ovom slučaju je evidentno da se ne događa. Znači, postoji blok SDP-a, postoji blok HDZ-a i postoji naš blok. Prema tome, nemojte nas svrstavati negdje gdje ne pripadamo. Imamo odmah reakciju gospodina Sinčića, slušamo vas. Gospodine Bubalo, pogledajte ljudi koji su na vašim listama. Vidjet ćete da je pola tih ljudi već bilo sa HDZ-om, držalo je već njihovu vlast. Vaše pravo ime nije Domovinski pokret, nego Imovinski pokret. Trebali biste se zapitati zašto predsjednika vaše stranke i njegovu suprugu tuži grad Zagreb zbog nelegalnog upisivanja na zemljište.
Trebali biste se zapitati za Omega Software. Zašto mu je odjedanput tako dobro krenulo kad je gospodin Škoro bio preuzeo upravljanje nad njime? Ja tu vidim klijentelizam. Prema tome, imovinski pokret, ne domovinski pokret. Odmah odgovor na repliku, slušamo vas. Moram odgovoriti, gospodin Sinčić je sigurno vrlo zadovoljan sad u Europskom parlamentu sa svojom plaćom, pa je zaboravio sve one za koje se trebao zalagati u prošlim godinama, ali ja bih volio u Hrvatskoj da svi uspiju, nemojte nikog osuđivati, postoje zato sudovi, postoje organizacije. Ako neko uspije u svom poslu, bilo koja informatička kompanija ili gospodine Škore neka kompanija ili bio čija, meni je drago da uspije posebice neka informatička kompanija. Prema dobro. Tome, ne možete reći da je nešto imovinski pokret ako je domovinski pokret. Imamo još dvije replike. Dakle, ukupno na raspolaganju imate 10 replika. Imamo dakle, dosta pitanja. Ih kroz pitanja. Slušamo gospodina Sinčića, a nakon toga se gospodin Ćorić javi. Gospodine Bubalo, ako gledate vjerodostojnost gospodina Škore, vidjet ćete da su u početku bile kalkulacije ovakve, onakve, da bi na kraju u zadnji čas promijenio, a ipak je Plenković prihvatljiv, ipak mi to hoćemo. Već vi dijelite ministarstva danas, izbori još nisu ni gotovi, još ni ne znamo rezultat izbora, već se namještaju sve pozicije. Prema tome, kad vidite ljude jednostavno koji su na vašim listama, to su ljudi koji traže vlak koji ovog časa najbrže ide. I ovog časa je možda to vaš vlak i oni su se oportunistički prikopčili na taj vlak. I s tim ljudima se ne može ništa mijenjati. Sljedeći, gospodin Ćorić, slušamo vašu repliku. Dakle, evo ja ću iskoristiti možda i u prazno, međutim, doista bih vas molio, ukoliko je moguće da današnju raspravu orijentiramo u programima, programskim osnovama, kako domovinskog pokreta, gospodina Sinčića i svih ovdje navedenih, ja sam siguran da naše građanke i građani žele čuti kako i na koji način mislimo izaći iz krize koja je zahvatila cijelu Europu i cijeli svijet i na taj način potaknuti, ja bih rekao, neke progresivne ideje u vašoj emisiji večeras. Prva replika gospodina Tomaševića, slušamo vas. Gospodin Ostojić nakon njega. Pa, za početak zanimljiv je bio lapsus kod gospodina Ćorića koji je na kraju rekao siguran HDZ, jer mislim da to je njima u programu, da HDZ bude siguran, a ne Hrvatska. Što se tiče zelenih u domovinskom pokretu, oni ni za milijun godina ne bi ušli u Europsku federaciju zelenih, tako da oni nemaju Z od zelenog, osim što se tako zovu. Što se tiče toga da bi mi koalirali s SDP-om, mi smo rekli da mi sigurno nećemo koalirati sa onim opcijama koje žele ženama zabraniti pobačaj. A što se tiče SDP-a imamo itekako puno uvjeta i oni neće ispoštovati, mi ćemo ići, spremni smo na nove izbore. I sam bih još rekao, domovinski pokret bi se trebao zvati floskulasti pokret, jer je domoljublje floskula, kao što smo čuli od Miroslava Škore. Gospodin Ostojić? Evo ja, moja replika, u biti apel, poziv svima vama, molim vas, borimo se programima. Ajmo govoriti o programima. Situacija je ozbiljna. U Hrvatskoj, u Europi. Biće još ozbiljnija. Ovo svijet nije vidio 100 godina. Ovo je vrijeme za iskusne ljude, za ljude koji znaju. Ovo nije vrijeme za cirkus, nije vrijeme za populizam. I to danas od mene nećete čuti. Ja u tome neću sudjelovati. Dakle, što tiče SDP-a, po svim anketama vodimo. 8, 10, 12 mandata. Imamo dovoljno za sastaviti vladu. To ću sad reći i više nikada. Ali dajte programe, dajte da građani vide šta nudimo. Idemo onda sad na set pitanja. Dakle, prvo pitanje večeras nakon kratkog presjeka programa. Gospodine Bubalo, ove godine zbog pandemije se predviđa pad hrvatskog BDP-a od okvirno 9%. Kako planirate sačuvati radna mjesta u recesiji koja dolazi? The winter is coming. Što nas čeka? Svaki ozbiljan makroekonomista u Hrvatskoj bi potpisao tih 9%, ali mi procjenjujemo da će biti između 12 i 18% pad BDP-a, ovisno o turističkoj sezoni. Prema tome, hrvatska vlada, iduća hrvatska vlada, kad se sastaje prvi 100 dana, mora donijeti odlučne mjere. Kad govorimo o poreznoj politici, isto tako i potrošnji Republike Hrvatske. Hrvatska ne tako davno trošila je 100 milijardi kuna, danas troši 150. Prema tome vidi se jedan nesrazmjer u rastu bruto društvenog proizvoda i svemu onome što država uzima od naših sugrađana i naše gospodarstvo. Gospodarstvo moramo rasteretiti jer evidentno je u prošlim godinama da Hrvatsku investitori zaobilaze, da odlaze na druge odredišta, jer i mi kad radimo analize i kad želimo negdje nešto ulagati, onda prije svega napravimo cost-benefit analizu i tako radi svaki ozbiljan gospodarstvenik. Ako je država preskupa, ako imate visoke takse i poreze, kad govorimo o porezu na dobit, porezu na dohodak, kad imate veliku taksu poreza na dobit, kad ne možete imati mogućnost da reinvestirate ostvarenu dobit, onda sigurno zaobilazite to područje. Prema tome, Hrvatskoj je potrebna jedna itekaka reforma. Gospodine Sinčiću, što nas čeka na jesen i na zimu? Kako spasiti radna mjesta?
Treba reći da korona kriza nije uništila hrvatsko gospodarstvo. Korona kriza je pokazala koliko su HDZ i SDP do sada devastirali hrvatsko gospodarstvo. Dakle, iznijela je to sve na vidjelo, otpuhavši onaj labavi turizam na kojem su sve gradili dugih godina. SDP je 2003. godine prodao INA-u za četvrtinu vrijednosti. Tu razliku, nekoliko milijardi dolara, vjerojatno su podijelili vaši ministri i direktori ispod stola. Kontinuitete politike vidjeli smo kod HDZ-a kad je isto napravio kasnije Sanader. Dakle, lonac i poklopac. Jedan je lonac, drugi je poklopac. Oba su šuplja. I gdje smo sad? Sad smo se nasukali. Problemi se rješavaju vrlo jednostavno. Dakle, centralne banke moraju ovakve nespecifične krize rješavati primarnom emisijom. Tako je rješena kriza iz 2007. Tako se sad rješava i ova kriza. Recimo, Britanija je 200 milijardi funti upumpala u svoju državu. Tako će to riješiti Europa, Amerika. Tako mora i Hrvatska pomoću centralne banke rješavati. A što se tiče deviza, imamo 16 milijardi deviznih rezervi. Tako da ako ima volje, ako kod nas ima i znanja u dosta pljačke, možemo riješiti ovu krizu. Gospodine Ćoriću, očekuje se pad BDP-a od 9%. Kako ćete spašavati radna mjesta na jesen i na zimu? Hrvatska je u ovu krizu ušla vrlo otporna i to smo pokazali u proteklih 4-5 mjeseci. Dakle, samo bih podsjetio da smo u 4 godine mandata Hrvatske demokratske zajednice i naše vlade doživjeli 109.000 više radnih mjesta u Hrvatskoj, više plaće, više prosječna primanja, porezno rasterećenje od oko 9 milijardi kuna, što za gospodarstvo, što za naše građane. I konačno rast kreditnog rejtinga. Sve to je omogućilo da krizu koja je udarila u cijelu Europu i zapravo na sve moguće načine razotkrila slabosti europskih ekonomija, mi apsorbiramo na jedan vrlo dobar način. Mjere gospodarskog oporavka koje smo poduzeli za oko 600.000 naših radnika, preko 5 milijardi kuna, učinile su to da u ovom trenutku u Hrvatskoj imamo nekoliko tisuća više zaposlenih nego prije 4 mjeseca. Više zaposlenih. 157.000 nezaposlenih u ovom trenutku. Ono što hoću reći, mi ćemo i u jesen ući spremni i neće doći do masovnog otpuštanja. Ja sam danas pogledao stranicu Zavoda za zapošljavanje. Na njoj stoji 150.651 nezaposleni. Međutim, brinemo se što će biti na jesen. Gospođo Selak Raspudić, kako vi odgovarate na to? HDZ je učinio jednu veliku grešku i štetu hrvatskom narodu sa svojim gospodarskim programom u vrijeme ove krize. To je prva stvar koju mi nećemo učiniti, a to je da je omogućio centrima poput Lidla i Kauflanda da neometano posluju, dok su naše kumice, naši ljudi, naši OPG-ovi, bilo im je zabranjeno da obavljaju svoje djelatnosti na placu, bilo na Dolcu, bilo na Trešnjevačkom placu, bilo gdje drugdje u Hrvatskoj. Mi ćemo se pobrinuti da oni imaju mogućnost prodavati svoje proizvode. Druga stvar koju ćemo učiniti bit će moratorij na kredite i moratorij na ovrhe. Treća stvar biti će smanjenje PDV-a ugostitelja, jer će oni biti itekako poguđeni s 25 na 10%. Pritom moram napomenuti da ove mjere moraju trajati i mora plan biti dugoročan, minimum 6 mjeseci do godinu dana, a ne ovakve kratkoročne ideje od 3 mjeseca kakve su bile do sada. Zatim morat će se također financirati jedan dio radnog vremena u omjeru 30 do 70%. EU fondovi da, ali oni nisu besplatni, a skandinavske zemlje rijetko i pristaju financirati jug, tako da treba naći način da mi unutar svoje vlastite zemlje pomognemo naše gospodarstvo i smanjiti parafiskalne namete također. Gospodine Tomaševiću, zbog pandemije cijeli svijet, pa tako i nas, čeka recesija. Kako biste vi i kako planirate spašavati radna mjesta? Pa za početak mi je nevjerojatno da se hvale da se poveća broj radnih mjesta. Ja bih samo upozorio da mi nismo došli niti na broj radnih mjesta koje smo imali prije krize 2008. godine. Znači, još nismo ni na tu razinu. Sva ta radna mjesta koje smo izgubili, svi ti mladi ljudi koji su se iselili iz ove zemlje, mi još uvijek nismo došli na tu razinu. Što se tiče mjera, jasno je da ne možemo ići na staro. Znači, mi ne možemo samo stabilizirati gospodarstvo, iako i to trebamo. Ali moramo promijeniti, moramo napraviti zaokret u razvoju. Mi ne možemo imati situaciju da čekamo daljnje krize koje će sigurno biti, ne samo što se tiče pandemije, nego i klimatskih promjena, na način da 60% hrane uvozimo, da uvozimo i dalje 20% energije, da nemamo nikakve industrijske kapacitete da proizvodimo medicinski materijal, čak i zaštitne maske nemamo dovoljno niti na robnim zalihama, da podijelimo ljudima koji bi trebali ići na biračka mjesta. To ne možemo bez da napravimo zaokret. Mi ne možemo samo ovisiti o turizmu, vidimo koliko je to volatilna grana, vidimo isto tako i poljoprivreda koliko je volatilna, tako da iz te perspektive treba nam zaokret u razvoju, a naravno da trebamo proračunski novac koristiti da socijalno ugrožene skupine zaštitimo od ove krize. I posljednji u nizu na ovo pitanje odgovara Rajko Ostojić. Dakle, čudim se kolegama, osim Bubalu koji dolazi iz Osijeka i Sinčiću koji je iz Brisela, što niste spomenuli grad Zagreb. Pa grad Zagreb treba obnoviti. To je zagrebački novi dil.
Dakle, naravno, ne samo Zagreb, nego i Čučorje, Vugrovec, Kašinu, Krapinu. To je broj jedan. Drugo je, naravno, zakon o moratoriju na kredite. Treće je zakon o neoporezivom dijelu dohotka, dizat na 5000 kuna, čime će svaki građanin, njih 750.000, dobiti 350 kuna. Nije vrijeme za štednju, vrijeme za ulaganje, vrijeme za potrošnju. Štedite kad imate, a sad nemamo. I naravno, teritorijalni preustroj. Turizam, a to smo već dokazali. Smanjili smo bili PDV, HDZ ga je digao, bit će 10%. I za naše poljoprivrednike, OPG, dakle, na repromaterijal, 5%. Iza toga čvrsto stojimo, to će biti prije sjetve, to će biti u rujnu. I turizam i poljoprivreda. Naravno, teritorijalni preustroj, a to će vjerojatno biti možda od nekog pitanja. Hvala vam lijepa. Imamo za sad 4 prijavljene replike. Prvi, gospodin Sinčić. Hvala vam. Gospodine Ćoriću, govorili ste o radnim mjestima, međutim, trendom koji vi radite, gdje će raditi naši građani? Dali ste poljoprivredno zemljište Rusima, naftu ste dali Mađarima. Znate li, gospodine Ćoriću, mislim ministar energetike, što je to Krosko? Prije nekoliko dana 500 ljudi je otpušteno u Krosku, u naftnoj industriji. Ljudi su samo poslani na cestu pod krinkom korona krize, a zapravo se radi o tome da u potpunosti predajete INA-u Mađarima, kompanija u kojoj su nekad radile tisuće nekvalitetnih ljudi, koja je držala nekoliko postotaka hrvatskog BDP-a, skroz ste demontirali. Sve ćete demontirati do kraja, vaš program to su samo bajke i floskule. Hvala gospodin Bubalo, replika. Pa umjesto postignuća imamo potonuća, umjesto sigurnosti imamo nesigurnost i uvijek kad komparirate drugi mjesec, šesti mjesec sa šestim mjesecom, onda ćete vidjeti, gospodine Ćoriću, da nam nezaposlenost raste. Ali evidentno je da se oni zalažu za one stop shop. Pa evo, baš danas čitam neki Tena one stop shop. Dođete u Hrvatsku i onda preko Tene rješavate sve. Znači, to je ono što Hrvatskoj ne treba. U Hrvatskoj treba jedan drugi digitalizirani sustav gdje će svi imati iste šanse, iste mogućnosti da funkcioniraju i da imaju iste šanse da dobiti dozvole i sve ono što je potrebno. Hvala vam lijepa, gospodin Ćorić. Tako se otvaraju radna mjesta. Hvala vam lijepa, gospodin Ćorić. Krenuo bih redom, 30 sekundi. Gospodine Bubalo, bilo bi vam pametnije da se ne referirate na članke koji su neprovjereni, jer ukoliko se krenemo referirati na vašu karijeru, mogli bi se nekoliko emisija o njoj kreirati. Gospodine Sinčiću, lažete da je 500 ljudi otpušteno iz Kroska. Gospođo Selak, kad bi jedna od tih brojki koju ste rekli, kad bi je znali pojasniti, ja bih bio jako sretan u raspravi s vama provesti i neko veće vrijeme. Budući niste ekonomistica, zapravo čini mi se da ne znate što ste pročitali s tog papira. Što se tiče vas, gospodine Tomaševiću, dakle 109.000 radnih mjesta u odnosu na 2016. godinu. Ja ne znam kako hvala vam kažem, nego da pogledate na zavod. 2008. godinu. 2016. Gospodine Tomaševiću, vaša replika je sljedeća. Pa što se tiče grada Zagreba, apsolutno se slažem da trebamo obnoviti grad Zagreb i sigurno ovom brzinom koje smo krenuli, zahvaljujući HDZ-u, trebat će nam 100 godina. A i oni sami najavljuju da će nam trebati 20 godina. Što se tiče same korona krize, mi imamo novac koji nam je na raspolaganju iz EU fonda, međutim taj novac ima određene uvjete, a to je da ga usmjerimo u zelenu transformaciju ekonomije i društva. To je isto tako, uvjet je da spriječimo korupciju kako bi taj novac koristili, što znamo kako HDZ troši novac i kako proračunski novac troši za subvencije za obnovljive izvore energije. I htio bih reći samo što se tiče poreznog rasterećenja, da ono treba biti progresno oporezivno. Znači, ne možemo imati situaciju da nakon krize se poveća jaz između bogatih i siromašnih. Završite misao, molim. Hvala vam lijepa. Gospodin Bubalo se javio, pa gospođa Selak Raspudić. Pa, evo, osječko vzetu, neću ovo zamjeriti. Volio bi da ima karijeru kao i ja. Ja sam ponosan na svoju karijeru. Prema tome, osječkom vzetu ovo neću zamjeriti, ali znam šta ga srbi. Tako da. To je to? Dobar. Gospođa Selak Raspudić. Odgovorila bi gospodinu Ćoriću. Ovakav tip omalovažavanja je sramotan i moram reći u ovoj situaciji čisti seksizam, jer koliko je meni poznato, ni drugi kolege nisu ekonomisti, pa se niste rugali njihovim brojkama, umjesto da ste komunicirali ono što je važno našim gledateljima, a to je odgovorili na moje pitanje zašto ste zatvorili placeve, a omogućili centrima da nesmetano rade. Dakle, takvim tipom ponašanja najviše štetite sebi. A drugo ću reći, imate sreće da je zaustavljena afera prisluškivanja, jer redom kako su ministarstvo padala, pitam se dokle bi ta hobotnica sezala. Možda danas ne biste bili ovdje. Replika na repliku, gospodin Ćorić. Evo, prije svega ću se referirati na izjavu gospođe Selak. Gospođo Selak, jednostavno kada izlazite s ekonomskim promišljanjima o budućnosti, onda treba te brojke koje ste rekli, teze koje ste iznijeli jednostavno našim građankama i građanima pojasniti. Dakle, ovdje stojimo iza ekonomskih programa. Pitali ste kako i na koji način ćemo održati zaposlenost
do kraja ove godine. Održat ćemo je prije svega povlačenjem daljnjim sredstava iz europskih fondova. Održat ćemo je na način da hrvatska ekonomija u novoj paradigmi naslonjena na zelenom planu krene prema transformaciji. Ima prostora za to. Pokazali smo u protekle 4 godine da je to moguće. Hvala, gospodin Sinčić. Hvala, moja replika, gospodine Ostojiću. Gospodine Ostojić, vi sad govorite o nekakvoj potrošnji. Ne, vi nećete napraviti potrošnju, to je naša politika ekonomska. Vi ste za mjere štednje. Vaše politike kroje banke, a krojile su i 2011. godine. Plan 21 ste zaboravili u izbornoj noći. Kad ste došli na vlast, donijeli ste još gori ovršni zakon nego što je donio HDZ. Povećali ste poreze, dakle mjere štednje, masovne rezove. I na kraju ste donijeli kriminalne predstečajne nagodbe koji su uništili brojna poduzeća, devastirali hrvatsko gospodarstvo. Do dan danas se ti svi kriminalni repovi ne mogu pohvatiti. Prema tome, to je vaša politika i opet će biti. Gospodine Ostojiću, vaša replika. Gospodine Sinčić, vaš najveći uspjeh je što ste se deložirali u Brisel. Svaka vam čast. Nadam se da vam je tamo dobro. Da vam je toplo, a ostavili ste one ljude koji su u vas imali vjeru. Pustite aktiviste. Mi smo krenuli kao aktiviste SDP sa 100 ljudi. Kad su članovi SK, kad su prešli u HDZ. Dakle, a što se tiče švicaraca, jedino je SDP pokazao zube bankama. Spacili smo desetine tisuća Hrvata ropstva. Desetine tisuća. A cirkus radite u Briselu. Imamo još 2 replike, samo ću vas podsjetiti da imate ukupno pravo na 10 replika. Ovdje vidite i na semaforu koliko stojite. Gospođa Selak Raspudić. Da, htjela bih reći da je naš ekonomski program mnogo obuhvatniji od konkretnih brojki i da ćemo mi, vi ste već, neugodno je slušati ovu demagogiju i ovakav tip ocjenjivanja, ja bih vas upozorila da sebi najviše štetite. Mi ćemo dokinuti klijentelizam i korupciju, stvoriti okruženje pravne i poslovne sigurnosti, što su preduvjeti da investicije uopće dođu u našu zemlju i da naša ekonomija i gospodarstvo konačno procvate. Dakle, devastirali ste zemlju, mi ćemo taj put pokušati popraviti. To je osnovni preduvjet bilo kakvog ekonomskog programa. Gospodine Sinčić, ovo vam je 5, želite sigurno iskoristiti? Da, da, gospođa Selak. Dobro. Gospođa Selak, znate li vi u koju platformu ste vi ušli? Vi ste u platformu ušli Mosta. Most je postojao već neko vrijeme. Most je doveo 2 puta HDZ na vlast. Omogućio je da se razvije do znanosti korupcije u Hrvatskom saboru, žetončići, da se razvije klijentelizam i sad se kao načelno vidite boriti po toga. Znate li po čemu će Most još ostati zapamćen? Bila je predsjedništvo Hrvatskog sabora. Gospodin Petrov, tada predsjednik, sjedio je negdje na udaljenosti gdje ste vi sada, dok je gurao krajem 2016. zakon koji je mladim obiteljima nanio štetu jer su morali plaćati 50.000 poreza na prvu nekretninu. Prvi i jedini. Hvala vam lijepo. Jesmo li gotovi s replikama u ovom krugu? Gospođo Selak, želim da govorite. Znate također i tko je gurao zakon o ovrhama. Isti taj Most, a to je nešto čime ste se vi trebali baviti. Zaista niste ovdje da ikoga procjenjujete. Gospodine Sinčić, ne možete dovijeka igrati na istu kartu. Niste više novo lice u politici. Već ste pokazali kako funkcionirate kada ste se posvađali oko EU mandata. Ista će se stvar dogoditi ako ovdje dobijete bilo koji mandat. Mostu su birači ukazali povjerenje drugi put i time pokazali što misle o njegovim politikama unatoč njegovim greškama. Hvala vam lijepa. Završili smo ovaj krug. Replika, jesmo. Svi su mirni. Može. Hvala vam lijepa. Idemo na sljedeće pitanje. Jedno pitanje koje će sigurno dočekati vrlo brzo i bit će jedna od prvih odluka koja će dočekati novu vladu, bilo tko da je sastavi. A riječ je naravno o epidemiji i pandemiji, o tome kako će se Hrvatska postaviti. Dio epidemiologa najavljuje da nas na jesen očekuje onaj najgore scenarij. Ne slažu se baš svi, ali neki tako misle. Jesen je velika nepoznanica. Poučen iskustvom iz prvoga vala, koje mjere biste poduzeli ako se to zaista i dogodi i hoćete li se cijepiti ako cjepivo bude spremno? Gospodin Bubalo, izvolite. Pa ja jesam za cijepljenje, ali vidit ćemo prvo da dođemo do cjepiva. Ono što je bilo loše to je da se sve naglo zatvorilo, a isto tako se sad naglo otvorilo. Mi smo cijelo vrijeme kao poduzetnici tražili da radimo. I to je ono što je bitno, da smo radili u prošlo vremenu. Ja vjerujem da dobar dio poduzetnika ne bi u Hrvatskoj ni tražio mjere, nego bi svojim radom osigurali egzistenciju. Ta nadoknada za nerad je bila više struko manja nego što su ljudi gubili u svojim kompanijama. Ona je bila pomoć za one koji nisu mogli raditi, ali nije trebalo napraviti tako zaključavanje gospodarstva i evidentno je sad, kad imamo iste brojke kao što imali smo prije 3 mjeseca, da se ne ide na zaključavanje gospodarstva. Prema tome, situacija je pokazala da nismo spremni dočekali ovu epidemiju, da nismo dobro reagirali i najgore je u Hrvatskoj kad reagira jedan čovjek, kad donosi sve odluke. Vidjeli ste da većina stranih zemalja se dobro iskonzultirala za svaku mjeru kad krenete od Švedske pa do naših susjeda. Najveće zaključavanje smo doživjeli u Hrvatska i Srbija, prema tome u odnosu na situaciju. To je ono što je bilo loša procjena.
Hvala vam lijepa. Trebali smo zapravo krenuti od gospodina Sinčića, ali to ćemo nadoknaditi u drugom krugu. Gospodine Sinčiću, vaš odgovor. Politika vlade prema korona krizi je u potpunosti promašena. Mjere apsolutne strogosti su se pokazale kao promašene. Uništili su gospodarstvo, kulturu, ugostiteljstvo, turizam. Umjesto da je cijela zemlja u karanteni ili samoizolaciji, trebalo je zapravo samo rizične skupine, ugrožene skupine staviti u samoizolaciju, kao kod svake dosadašnje, pandemije. Jednostavno, što se tiče cjepiva, ako je korona, dakle, bolest slična gripi, a jest, onda kao i za svaku drugu gripu, ako je cijepljenje preporučeno, treba biti i sada preporučeno, a ne obavezno. Tražimo povratak naših ustavnih prava, prava na kretanje, prava na okupljanje. Protiv smo praćenja ljudi mobitelima, dakle, gdje njihove lokacije i bilo kakvih drugih namjera koje je gospodin Plenković ili ko će već biti premijer imao kako bi stavio pod kontrolu hrvatsko društvo. Hvala lijepa, gospodine Ćoriću. Vaša minuta. Dakle, vi ste prošli taj krug, vi ste bili među onima koji su donosili odluke u prvom valu koronavirusa. Biste li ponovili isto ili nešto drugačije? Cijepljenje dane. Evo, na početku ću se referirati na gospodina Sinčića, ako mi dopustite. Gospodine Sinčiću, niko vas ne želi kontrolirati. Vi kontrolirate sami sebe i krug ljudi oko sebe. Ponašate se kako se ponašate i to je okej. Što se tiče našeg odgovora na korona krizu, Hrvatska je s današnjim danom ima 108 žrtava i nesretni smo zbog toga što je došlo do tih žrtava. Svaki od tih ljudi, svaki od izgubljenih života za Hrvatsku znači jako puno. Međutim, vjerujemo da smo u odnosu na najveći broj svjetskih i europskih ekonomija na ovu krizu reagirali fenomenalno. Obranili smo ljudske živote, obranili smo zdravlje naših građana i u ovom trenutku, kada u cijeloj Europi ponovno imamo pujanje broja zaraženih ljudi, brojke u Republici Hrvatskoj nisu još uvijek zabrinjavajući. Ono što smo učinili u ekonomskom dijelu je da smo spasili preko 500.000 radnih mjesta. I činit ćemo to i dalje. Bez obzira na to što ovi koji ne nose nikakvu odgovornost, a samo znaju kritizirati, cijelo vrijeme govori. Hvala vam lijepa, gospođo Selak Raspudić. U slučaju drugoga vala, koje su mjere najbolje za Hrvatsku da bi se zaštitilo zdravlje građana? Dakle, već smo rekli gospodarske mjere. Što se tiče zdravlja građana, prvo ću reći oko cijepljenja. Ne mislim da ću se cijepiti za sada jer ne postoji indicije da sam u ugroženoj dobnoj skupini. Što se tiče zaštite zdravlja građana, moramo se prije svega osvrnuti na dvije stvari. Jedno je ta njihova financijska sigurnost i pitanje kako će oni uopće doći do primarne zdravstvene zaštite s obzirom na princip trijaže i prioritete koji će se odvijati zbog korone. Mi smo sada imali situaciju u kojoj pola našeg zdravstvenog sustava nije radilo upravo zbog te iste korone. Dakle, morat ćemo naći drugačije modalitete funkcioniranja i fleksibilnosti bolnica tako da zadržimo i ovaj dio posla, zato što se indirektne žrtve će se tek izbrojati. Dakle, žrtve nisu samo ove konkretne, puno je i pregleda odgođeno, morat ćemo se tu fokusirati, također i psihološka pomoć građanima ako se ovakav tip zatvaranja nastavi. Hvala vam lijepa, gospodine Tomaševiću. Cijepljenje da ne, i kako naći taj fini balans između zaštite zdravlja i ekonomskog tržišta? Pa treba ga upravo tako naći, kao fini balans, i ovisit će o broju zaraženih i o daljnjoj globalnoj epidemiji. Što se mene tiče, osobno ja se mislim cijepiti, jer to nije stvar da li sam ja u rizičnoj skupini. Ja vjerojatno prema svim statističkim pokazateljima ću imati slabe simptome, nego je stvar odgovornosti prema drugima. Znači, da se uspori širenje virusa i da se stvori imunitet krda, znači to je stvar po meni društvena odgovornost, tako da će se itekako cijepiti. Što se tiče mjera nacionalnog stožera, mislim da je izgubio apsolutno svaki kredibilitet. Imali su ga na početku, međutim, kad se vidjelo da jedna pravila vrijede za sve druge u odnosu na članove HDZ-a, izgubili su taj kredibilitet. Mislim da su napravljene brojne greške i sada. Imamo maske koje su obavezne u javnom prijevozu, a nisu obavezne maske na biračkim mjestima, na način da se to podijeli svima onima koji ne mogu iz bilo kojeg razloga doći do maske, i mislim da je tu čak i legitimitet izbora dolazi u pitanje. Tako da, što se tiče budućnosti, znači, nije trebalo isto tako ni otvoriti noćne klubove. Znači, treba naći balans, ovisno za epidemiološku situaciju, između gospodarstva i toga da javni zdravstveni sustav može apsorbirati broj zaraženih. Hvala lijepa, gospodine Ostojiću. Ako bude novog vala epidemije na jesen, što onda? Ja ću se cijepiti i molim vas, vi se cijepite. Dakle, vi ste, gospođo Raspudić, mladi i sigurno niste ugrožena skupina, ali ste vektor. Možete, ne daj Bože, preneti virus vašim roditeljima, susjedima. Stoga se cijepite. Cijepite se, ja se cijepim svake godine za gripu, to je odgovorno ponašanje. Zahvala građanima. Vi ste bili odgovorni, vi ste bili u brojevi, vi ste nas spasili. Vi. Mi smo pomogli, medicinske sestre i liječnici. Zahvala je vama, ali građani, pobjedili ste. Odnosno, niste pobjedili, ali pobjeđujete virus.
Model naš nešto između švedskog i austrijskog modela. Dakle, kako? Pa tako da ćemo čuvati najranjivije skupine. Više se neće ponoviti Vukovarska ulica u Splitu, dom za starije i nemoćne, za koje niko nije odgovarao. Ni Ante Sanader, niti njihovi župani. To se više neće ponoviti. Čuvat ćemo na jesen studentske domove, đačke domove, počinje škola. Čuvat ćemo, naravno, domove za nezbrinutu djecu. Čuvat ćemo naše samostane. I naravno, davat ćemo prave obligacije za turnire kao teniski turniri gdje se nisu mjerile temperature i više neće biti vremena za takve tenis raspašoje. Prije nego krenemo na sljedeće pitanje, evo prilike za replike. Javio se gospodin Ćorić. Pogledajmo prvo semafor. Kako ono kažu navijači, pogledajte semafor. Dakle, Krešimir Bubalo, 4 iskorištene reakcije, odnosno replike. Ivan Vilibor Sinčić, 5. Tomislav Ćorić, 3. Marija Selak Raspudić, 3. Tomislav Tomašević, 2. I Rajko Ostović, 2. Gospodine Ćoriću, evo vaše replike. Slušamo se. Ja ću se samo referirati na dociranje gospodina Ostojića. Dakle, gospodine Ostojiću, posljednja osoba u Republici Hrvatskoj koja bi trebala govoriti o odgovornosti i neodgovornosti je osoba koja je prije nekoliko dana otišla u samoizolaciju sama od sebe, pa se onda iz te samoizolacije sama od sebe vratila i sudjeluju u debatama. Vi kao liječnik trebali bi se najodgovornije ponašati u ovoj prostoriji na tu temu. I očekivati je od vas da definitivno pojasnite hrvatskoj javnosti kako to skakanje iz i u samoizolaciju zapravo funkcionira u vašem slučaju. Slušamo odgovor. Gospodine docent, ja sam vjerojatno najsigurniji Hrvat. Jer sam u 10 dana sam se, obzirom sam bio kontaminiran redakcijama, ne HRT-u, provjeravao 3 puta. Nadao sam 2 epidemiologa, imam papir, imam dokaz, nisu se javili. Nadao sam svog liječnika obiteljske medicine kojim je Šul kolega rekao, Rajko, gledaj, imam preporuke. Otiđi samo u izolaciju. Pustio me mailom, uputio sam dnevnu bolnicu, izvadio sam krv, provjerio virus i otišao samo u izolaciju. Nadao sam ravnatelja Čorušića, naravno otvorio sam godišnji odmor, gospodine Ćoriću. Danas sam na godišnje. Ne znam, jeste vi na godišnje? Biće li godišnje do nedelje? Ja radim. Ha, ne znam baš, ne vidi se. I tako dalje, i tako dalje. Dakle, budite sigurni sa mnom. Gospodine Tomašević, vaša replika. Pa dobro, ja sam na godišnjem odmoru jer sam u kampanji. Mislim da je svako ko, očito je da smo u kampanji i da bi svako ko radi neki drugi posao trebao biti na godišnjem odmoru. Ja isto ne znam kako je gospodin Ostojić bio 3 puta kraće u izolaciju, samo izolaciju od drugih. Međutim, moja prvenstvena replika ide na očito nacionalni stožer sa sloganom na plakatima koji kaže nema nedodirljivih. Pa očito nema nedodirljivih jer ih premijer Plenković dodiruje, uključujući i one zaražene, a onda kasnije dodiruje i sve druge građane. Tako da, to da je situacija da u nacionalnom stožeru civilne zaštite su skoro svi članovi HDZ-a je poraz za ovu zemlju. Gospođo Selak Raspudić, slušamo vas. Imamo ozbiljan problem, slažem se s gospodinom Tomaševićem, s nacionalnim stožerom, zato što meni je bilo neugodno gledati proteklih dana do koje mjere su oni morali braniti aktualnog premijera i epidemiološke mjere paralelno i time su doveli do jednog okružene sigurnosti gdje građani su izgubili povjerenje u njih, a ono će upravo biti presudno u budućnosti kako bi se mogle te mjere provoditi. Dakle, više nitko tu koronu ne shvaća ozbiljno, a za to je poneviše odgovaran HDZ. Gospodin Ostojić se javio za sljedeću repliku, slušamo vas. Pa je gospodin Ćorić je danas radio ono što radi HDZ-o PR. Prvi njihov cilj je bio PR zaštititi lik i djelo i dodir. I dodir, fizički kontakt gospodina Plenkovića. I to rade kontinuirano. A drugi je bio privid turističke sezone. Pa su napravili raspašoj u Zadru. Nisu dakle poštovali osnovne kao tele, nisu mjerili temperaturu, a mi moramo mjeriti temperaturu. Vi ste mi mjerili temperaturu. Ja ne bi ušao na HRT, mi niste mjerili temperaturu. Mi svakome mjerimo temperaturu. A gledajte, ja vam ne bi ušao, jer ste odgovorni. A oni su neodgovorni. Budite odgovorni. Dobro, gospodin Sinčić, nakon toga gospodin Ćorić, slušamo vas. Situacija sa stožerom je doista skandalozna. Očito je to politički stožer, pun HDZ-ovaca. Očito je da je struka pognula, dakle, kičmu pred politikom. Imate cijeli niz primjera ljudi koji su bili u situaciji sličnoj Plenkoviću ili labavio situaciji sličnoj Plenkoviću, a koji su onda dobili 14 dana samoizolacije. Imate primjer gospodina Dragutina Hanžeka, koji inače i na našoj listi, u 3. izbornoj jedinici, koji je vozio gnojno polje, nikog vidio ni čuo, pa je kažnjen. Imate primjer nekoliko novinara. Samo gospodin Plenković, očito za njega vrijede druga pravila, očito biološka pravila znanstvena širenja i razmnožavanja virusa ne vrijede ako ste u HDZ-u. Gospodin Ćorić, vaša reakcija? Dakle, vratimo se mjesec dana unazad. Vratimo se 2 mjeseca unazad. Prije svega se obraćam našim gledateljicama i gledateljima. Nacionalni stožer Republike Hrvatske odradio je sjajan posao. Alemka Markotić, gospodin Capak,
i svi ljudi koji se nalaze tamo, gospođa Grba Bujević, svi ljudi koji se nalaze tamo odradili su za ovu zemlju i za sve naše građanke i građane sjajan posao. A vas koji sada, od kad je krenula predizborna kampanja, odnosno izborna kampanja, reagirate na ovaj način, pa vjerujem da oni sami prosuđuju kako i na koji način funkcionirate. Opasno se troše replike, dakle dobro kalkulirajte koliko će vam ostati do kraja. Gospodine Tomaševiću, slušamo se. Ovo je stvarno bitna tema. Znači, gledajte, to da u Hrvatskoj, u nacionalnom stožeru na kraju se otkrije da su svi članovi HDZ-a je stvarno nevjerojatno. Znači, pokazuje da zapravo ništa ne možete u ovoj zemlji ako nemate člansku iskaznicu HDZ-a ili neke druge stranke koje je na vlasti, to trebamo konačno promijeniti. Što se tiče nacionalnog stožera, znači, to je bilo toliko dvostrukih standarda, čak i prije Zadra. Znači, otvarane su crkve, mi u gradsku skupštinu nismo mogli održati u zatvorenom. Sabor je normalno radio, mi nismo mogli imati gradsku skupštinu, nego smo morali imati na Markovom trgu. Predstavničko tijelo od 51 zastupnika nije moglo imati sjednicu jer tako odlučio HDZ. Znači, toliko je bilo dvostrukih standarda da mi je uopće neugodno. Vrijeme, gospođo Selak, slušam vas. Gospodine Ćoriću, ja bih voljela da se možemo vratiti 4 godine unazad ili još više da ne spominjem, pa možda vi ni ne biste bili ovdje. Nažalost, vremenplov nemamo. Ja bih htjela reći nešto i u obranu stožera. Vjerujem da tamo ima i čestitih ljudi koji su zaista, bez obzira na stranačke iskaznice, ozbiljno radili svoj posao. Međutim, oni su bili izmanipulirani i zlouporabljeni u ove promotivne svrhe HDZ-a i na kraju će najveću štetu osjetiti oni, ali ponovit ću, naši građani koji su izgubili povjerenje u medicinsku struku i koji se sada ne pridržavaju mjera zbog čega smo svi ugroženi. Dobro, idemo na sljedeće pitanje. Krećemo od gospodina Ivana Vilibora Sinčića. Pitanje glasi, kako dugoročno održati stabilnost mirovinskog sustava u zemlji u kojoj, ne računajući iseljavanje, godišnje umire 15.500 ljudi više no što se rađa i što učiniti s približno 600.000 umirovljenika, dakle 600.000 umirovljenika koji žive na rubu ili ispod ruba siromaštva? Sjajno pitanje. Evo, tu se još jednom vidi da su HDZ i SDP isto. Jedan je pripremio, dakle, mirovinsku reformu, drugi je onda proveo, pa su je postrožavali. Nekada je omjer plaće i mirovine bio 75%, sad je on 39% sa trendom pada. Dakle, to su tekovine njihove politike. Glavni problem hrvatskog mirovinskog sustava je drugi mirovinski stup. Dakle, oni kažu, HDZ i SDP, evo, ulažite tamo, to će vam se oploditi. To je netočno, to je laž. Kažu, to je vaše vlasništvo. Nije. Ako je moje vlasništvo, onda premijesti na drugo mjesto, onda mi to isplati. Neće se oploditi. Zašto? Zato što biste morali doživjeti 91 godinu da bi dobili sve što ste tamo uplatili. Znači, nije puta 1,1 puta 1,5 da bi dobili više. Vi ćete dobiti pola od onoga što ste uplatili. Totalna prevara. Dobit će banke. Fond menadžeri milijarde kuna su dobili na svoje bonuse, a sve su ih postavile banke, sve im je to pomogao, izglasao HDZ, SDP. Dakle, drugi mirovinski stup treba biti dobrovoljan. To je naše rješenje. Gospodine Ćoriću, vaš odgovor na isto pitanje. Dakle, slušam gospodina Sinčića, iz riječi u riječ, iz rečenice u rečenicu, izrekao je neistine. Drugi mirovinski stup i reforma mirovinskog sustava iz 98. godine, koja je ušla primjenu nekoliko godina kasnije, tranzicija je doista mirovinskog sustava i sustava međugeneracijske solidarnosti koji je do tada postojao u sustav kapitalizirane štednje koji sam po sebi ima smisla za građanke i građane koje nekoliko desetljeća u njemu provode vrijeme i u njega uplaćuju. Što se tiče drugog stupa, njegova funkcionalnost, prinosi koji se tamo ostvaruju, koji su na godišnjoj razini nominalno veći od 5%, opravdavaju sve ono što se tamo ulaže. Ono što je problem mirovinskog sustava u Republici Hrvatskoj je činjenica da je međugeneracijska solidarnost, odnosno da se iz međugeneracijske solidarnosti kreira tek nešto više od 50% sredstava i da se ostatak treba isplatiti iz proračuna. Što može spasiti mirovinski sustav? Povećano zapošljavanje, veći broj osiguranika i u konačnici veća razina bruto domaćeg proizvoda u Hrvatskoj i to je ono što ćemo mi našim građankama i građanima i omogućiti. Gospođo Selak Raspudić, evo, pretvaramo se u naciju staraca. Prag siromaštva za samačko kućanstvo je 2710 kuna, dakle oni koji imaju manju mirovinu su ispod tog praga. Kako bi se vi to promijenili? Mi možemo sada govoriti o problemima drugog mirovinskog fonda i o nemogućnosti naših građana da lakše mijenjaju fondome i različitim sličnim stvarima. No, osnovni je problem upravo naš BDP, čiji rast mora biti minimalno 4% pa naviše. Dakle, nama fali radne snage da bismo mogli imati održiv mirovinski sustav. Da bismo imali tu radnu snagu, moramo spriječiti odljev stanovništva i moramo imati kvalitetne demografske politike. Dakle, da bismo to dvoje imali, opet ćemo se vratiti na onaj ključni problem, a to je da moramo stvoriti okruženje
pravne i poslovne sigurnosti. A da bismo to dvoje postigli, moramo riješiti problem korupcije i klijentelizma koji je prožao čitavo društvo. Dakle, odgovor je načelan, ali to je jedini mogući dugoročni odgovor da bismo mi svi imali mirovine koje zaslužujemo. Hvala vam lijepa, idemo dalje. Dakle, gospodine Tomaševiću, kako biste vi napravili održivi mirovinski sustav i kako biste pomogli onima najugroženijima u njemu? Pa kao prvo treba reći, ne znam da li to kolege znaju, da je trećina umirovljenika na rubu siromaštva. Trećina. A civilne mirovine, odnosno radom zarađene mirovine, prosjek njihov je nekoliko puta manji od takozvanih povlaštenih mirovina, to jest mirovina po posebnim propisima. 70.000 ljudi dobiva takve mirovine. I mi mislimo da takve mirovine treba maknuti iz mirovinskog sustava, naći neke druge onda kriterije prema kojima ti ljudi dobivaju taj novac, jer to nisu zarađene mirovine. A što se tiče održivosti mirovinskog sustava, ona ne može biti ovakav omjer radnika u odnosu na ovakav broj umirovljenika. Mi smo imali omjer 3 radnika na jednog umirovljenika prije samo 3 desetljeća. Sada smo spali gotovo na 1:1. Znači, na jednog radnika ide otprilike jedan umirovljenik. To je neodrživo. Neodrživo je zato što su ekonomske politike i HDZ-a, a i SDP-a nakon ekonomske krize zadnje 2009. godine dovele do toga da se smanjio broj radnih mjesta, da su ljudi morali otići trbuhom za kruhom iz ove zemlje i sve dok mi ne promijenimo ekonomsku politiku, nećemo moći imati održivi mirovinski sustav. Gospodine Ostojiću, 15.500 ljudi svake godine više umre nego što se rodi, ne računajući iseljavanje. To je jedan grad srednje veličine. Kako to promijeniti? Kako napraviti održivi mirovinski sustav? Za početak replika vama, gospodin Togolan. Rekli ste da se pretvaramo u naciju staraca. Nemojte tako, gleda vas milion ljudi. Naciju starih osoba. Dakle, pazite. Mislite da smo nacija mladih ljudi? Ali? Nemojte, molim vas. Dakle, pazite, molim vas izričaj. Vi ste javna televizija koja mora biti edukativna, mora biti obrazovna. Pa to me replika vama. Možete mi pisati jednu ekstra repliku. Nije hvala vam lijepa. A vama, gospodine, Tomašević, statistika je neumoljiva. Pa 20 godina SDP je 8 godina vlado i stvorili smo 24% BDP-a. Mi smo godišnje stvarali, vi to znate dobro, 10 milijardi kuna. HDZ je stvara 3 milijarde kuna. Kad mi stvorimo 10 milijardi kuna, možemo podijeliti umirovljenicima, kulturi, fakultetima, znanostima. Mi smo to radili. Mi sa tim imamo iskustva. Ali ono što mene brine, a neću širiti paniku, što sada u ovom vrtlogu helikopterskog novca se usisavaju precizno i minuciozno mirovinski fondovi. Hrvatska nikad nije vodila do sada ni fiskalnu ni monetarnu politiku, osim sada. HNB je napokon počeo voditi dobru politiku. Ali mirovinski fondovi, HDZ je promijenio zakon o obveznim mirovinskim fondovima. Dakle, promijenio je zakon da se može mirovinski fondovi zadužiti do 5%, odnosno uz dozvolu HANFE do čak 20%. A bez da mene pitaju. Bez da pitaju nas. Buduće umirovljenike. Ozbiljna stvar, to je prioritet koji ćemo raditi odmah u srpnju. Nova vlada će se sa tim ozbiljno suočiti. A banke ne diraju. Banke ne diraju. Banke nisu uložile ništa. A nikad jeftiniji novac. A diraju naše mirovinske fondove. Neće proći. Imate još 10 sekundi, potrošili ste na mene. Ne, ma nema veze. Poklanjam televiziji. Za edukaciju. Hvala vam lijepa. Gospodin Bubalo, slušam vas. Gospodin Togan, ali vi ste takako u pravu da gospodin obišao Slavoniju i Baranju, a ja sam uzeo ovih dana godišnje obišao na noge Slavoniju i Baranju, onda bi vidio ne da imamo staraca, nego starih staraca, više nema im kog pokositi travu i očistiti oko okućnice. Mi kad promijenimo ove politike prema obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvima i poljoprivrednu politiku, maltene neće imati ko raditi u Slavoniji i Baranji, jer ljudi su otišli iz Hrvatske, otišlo 400.000 propulzivnih mladih ljudi koji su se raselili od Irske, Njemačke, Austrije i drugih zemalja i to je ono što će nam sigurno faliti. Falit će nam radne snage i to smo i mi kao kompanija prošle godine osjetili na tržištu, ali evidentno je bez jačanja tržišta radne snage, bez više zaposlenih, nećete moći ostvariti ni povećanje mirovina. Mirovine su vezane za prosječnu plaću i naši umirovljenici dobar dio žive na pragu siromaštva i dobar dio njih ide i u pučke kuhinje i snalaze se kako znaju i mogu, jer upravo im država nije osigurala ono što je trebala. Ali kad govorimo o drugom mirovinskom fondu, mi kao Domovinski pokret snažno zastupamo to da je on privatan i da svaki stanovnik koji je uložio novce u taj fond, to su njegovi novci, to su neotuđivi novci i ne može se niko kockati s tim novcem. Hvala vam. Samo jedna replika prijavljena, gospodin Tomašević. Pa ne, samo sam htio replicirati gospodinu Ostojiću da ta činjenica da nakon krize 2008-2009. godine je i SDP nastavio sa mjerama štednje. I te mjere štednje su dovele do gubitka radnih mjesta, do loše ekonomske politike, do te mjere da je čak i Svjetska banka rekla da su te mjere bile pogrešne. Retroaktivno, kad su i oni shvatili da su pogrešne. I mislim da ne trebamo, u najmanju ruku, valjda se sada slažemo, da ne trebamo raditi istu grešku
sada. Posebice sada kad slažem je kapital dosta jeftin za uzeti kredite, ali definitivno ne možemo ni trošiti proračunski novac na način da sportskim kladionicama koji su imali 300 milijuna kuna dobiti isplaćujemo novac iz proračuna 4000 kuna za njihove zaposlene. Hvala vam lijepa. Molim samo kolege u režiji da provjere broj replika gospodina Ćorića koji kaže da mu nije dobro evidentiran broj, pa molim samo provjeru. Idemo na sljedeći blok pitanja, nema više replika. Gospodine Ćoriću, vi prvi sada odgovarate. Idemo na energetiku. Europska unija ima prilično ambiciozan plan do 2050. godine prijeći na klimatski neutralno gospodarstvo. Kažu da će mobilizirati 100 milijardi eura javnih i privatnih ulaganja u tu svrhu. E sad, pozicija Hrvatske koja dalje uvozi jedan dio svoje energije, kako povući te novce i u kom smjeru ih usmjeriti? Izvolite. Dakle, kako je Europska unija ambiciozna, Republika Hrvatska je također ambiciozna. Držim da zato postoji jako dobar prirodni potencijal s jedne strane, s druge strane činjenica da je Hrvatska mala otvorena ekonomija nam ide u prilog. U tom smjeru ide i strategija energetskog razvoja Republike Hrvatske do 2030. godine kao i nacionalni energetski klimatski plan. Dakle, što želimo? Želimo Hrvatsku učiniti u sljedećih nekoliko desetljeća što je moguće više energetski neovisno, prije svega kroz ulaganje u obnovljive izvore energije. Upravo zbog toga u programu Hrvatske demokratske zajednice jasno je navedeno da kroz model tržišne premije, dakle jedan fair, jedan korektan model poticanja ulaganja u obnovljive izvore energije, želimo za 150% povećati instaliranu snagu sa postojećih 900 na 2250 megavata. S druge strane, držimo da nam je bitna energetska neovisnost i alternativni dobavni pravci. Zbog toga gradimo LNG terminal na otoku Krku. Hrvatska više nikad neće patiti od nestašice plina. Dakle, idemo u smjeru zelene Hrvatske i to je nešto što HDZ drži jako bitno. Gospođa Selak Raspudić, kako se Hrvatska može ukrcati u taj zeleni vlak? Za koje projekte? Energetska neovisnost Hrvatske jedan je od prioriteta naših politika. U tom smislu izdvojit ću sada jedan primjer toga na čemu možemo raditi i što bi bilo možda i najkonstruktivnije za zajednicu u cjelini. Što se tiče obnovljivih izvora energije, mi imamo veliki potencijal u pogledu solarne energije, a koristimo je, ona je zapravo samo 4% obnovljivih izvora energije i zapravo nekih 0,5% ukupnih izvora energije. Ne samo da treba razvijati i ulagati u tu solarnu energiju, nego je također potrebno i razvijati takozvane mikrosolare. Dakle, ono što nama treba i u čemu je budućnost je energetski neovisna ne samo država, nego i čovjek, pojedinac. Jer takav pojedinac koji je energetski neovisan ne odnosi se odgovorno samo prema toj energiji, nego i prema okolišu u cjelini i razvija se jedna cijela društvena svijest koja doprinosi tome da kvalitetno koristimo energiju i da imamo i dobre ekološke politike. Hvala vam lijepa. Gospodine Tomaševiću, prema podacima za sad dostupnima, oni su iz 2018. oko trećina zemalja Europske unije je premašila onaj zadani cilj koji su trebali ostvariti do 2020. što se tiče udjela energije iz obnovljivih izvora. Među njima je i Hrvatska koja je tada bila na 28% prema podacima Eurostata. Koja je vizija Hrvatske za vas što se tiče zelene energije? Pa dobro, što se tiče, to je isto uvijek pitanje i hidroelektrana i kako gledamo uopće te statistike. Međutim, što se nas tiče, obnovljivi izvori energije su ključni za zelenu transformaciju gospodarstva. I to na način da se što više komponenti za obnovljive izvore energije proizvodi u Hrvatskoj. To se može napraviti kroz zelenu javnu nabavu. Takvu stvari napravio Portugal kad je odlučio koliko vjetroturbina i gdje postaviti i uvjetovati proizvodnju domaćih komponenti, znači, da bude na području Portugala. Isto tako može i Hrvatska. Prije svega su to vjetroturbine, prije svega su to solari, ali na način da što više budu u lokalnom vlasništvu. Ili jedinica lokalne samouprave koja daje zemljište gdje se postavlja vjetroturbina, ili na način da recimo građani budu suvlasnici obnovljivih izvora energije kroz model energetskih zadruga kojih ima deseci tisuća u svim zemljama Zapadne Europe. Znači da građani budu suvlasnici svojih obnovljivih izvora energije i još uz to stavljaju solarne ćelije na svoje krove kroz te mikrosolare koje je gospođa Selak isto tako spomenula, a volio bi znati od kud je to i da mi to još malo pojasni. Gospodine Ostojiću, čuli smo brojku 100 milijardi eura javnih i privatnih ulaganja do 2050. godine. Kako je tu pozicija Hrvatske? Hrvatska je to odredila kao jedan od prioriteta takozvane pametne specijalizacije energija i održivi razvoj. To je trokut. Društvo, gospodarstvo i okoliš. Mi zato moramo razvijati taj Green Deal koji je u siječnju ove godine usvojila Europska komisija koju ćemo mi provesti naša nova vlada. Ona se temelji naravno na čistom gospodarstvu, na cirkularnoj ekonomiji ili kružnom gospodarstvu što je temelj i naravno na dekarbonizaciji energetskog sektora. Ono što je važno, hidrocentrale, Tomislav, gospodin Tomašević, ispričavam se, nažalost ne ubrajaju. Nažalost se ne ubrajaju, nego upravo to vjetroelektrane, mikrosolari, dakle da to bude proizvedeno u Hrvatskoj, da to bude hrvatski proizvod.
a ne da dovozimo iz Njemačke, Amerike i radimo vjetroelektrane. I na kraju, ali ne manje važno, možda najvažnije, sačuvati bioraznolikost Hrvatske. Sačuvati naše planine, sačuvati našu floru i faunu, sačuvati naših 1400 otoka, a to se, sudeći po zadnjoj aferi, ne radi. Ne radi. Moglo bi se raditi bolje. Hvala vam lijepa, gospodine Bubalo. Dakle, i javna i privatna ulaganja. Kako možda privući svjetske igrače da ulažu u Hrvatsku? Je li to možda neki put Hrvatske ili neki drugi put kojeg mi ovdje imamo sami sa sobom? Kako privući sredstva vezano za zelenu energiju? Prije svega moramo biti jeftinija država, to sam na početku govorio, no mi dovoljno nismo iskoristili vodne potencijale u prošlim godinama. I ja sam radio studiju vodne stepenice kod Osijeka, gdje je iskoristivost itekako dobra kad govorimo o vodnom potencijalu proizvodnje energije, no i 30.000 hektara bi se navodnjavalo, što je nama također u Slavoniji i Baranji važno. No kad govorimo o ovoj zelenoj energiji, kad govorimo o vjetru i suncu, mislim da tu nismo iskoristili ono što smo mogli u prošlim godinama, ali prije svega bitno nam je i da disperziramo na mala obiteljska kućanstva, upravo da onu količinu koju oni i potroše da i proizvedu, i tu smo mogli biti itekako profitabilni kad govorimo o desetak kilovata na svakom kućanstvu. No isto tako, svi su više zainteresirani i za proizvodnju vodika, no mi trebamo osigurati alternative, ne smijemo biti ovisni, i ono što je bitno, uvijek treba gledati bio javni ili privatni novac, uvijek da li biste vi uložili novac u to što želite. Prema tome, kad govorimo i ovih dana kad se špekulira o kupovini INA-e u nekim drugim stvarima, onda sigurno da je bitno profitabilnost i povrat investicije u koju ulažete. Hvala vam lijepa, gospodine Sinčiću, vaša minuta. Pa kad govorimo o energetici, moramo spomenuti zelene politike. Mi smo prva zelena stranka u Hrvatskoj. Mi smo se borili da se zaštite Plitvice od devastacije, od fekalija. Borili smo se protiv crnih brda, ilegalnog odlagališta u Biljanima Donjim, protiv rakiranja, borili smo se protiv bušenja Jadrana. Međutim, ne možete vi jednostavno sa HDZ-om i SDP-om, dok smo se mi borili protiv svega toga, dešavala se masovna deforestacija u Hrvatskoj. Dakle, posjećeni su 1000 km2 šuma i u područjima Natura 2000, što je vaša nadležnost, i bivše ministrice Holi i drugih ministara unutar SDP-a. Krali ste na pročistačima voda zajedno sa Bandićem. Što se tiče vjetroelektrana i drugih izvora energije, apsolutno da. Maksimalno moguće u domaćoj proizvodnji, da niste opljačkali i uništili vijadukt, mogli smo raditi tamo. Također, sve ono što ide što se tiče biomase, geotermalnih, dakle, izvora i drugih izvora obnovljivih energije, apsolutno da, od uvijek prvi. Dobro, vidim da se već javljate intenzivno za replike. Čuli smo, dakle, Europska unija u idućih 10 godina planira uložiti nevjerojatan iznos od 1000 milijardi eura u europski Green Deal. Gospođo Selak, vi ste se prvi javili za repliku, slušamo vas. Jesam. Pa, gospodine Tomašić, ja prvo ne mogu vjerovati da sam drugi put jedino ja prozvana da nešto nekome pojašnjavam. Ja sam tako nešto očekivala od gospodina Ćorića, ali od vas nisam nikako da ćete me na taj način prozivati. U tom smislu pozorit ću vas da sam se ja godinama bavila i bavim bioetikom i bila sam na desecima konferencija koje su komunicirale upravo zelene politike, a ovo što sam konkretno govorila se nalazi i u našem programu. Vjerujem da to je vaša tema i podržavam taj dio vašeg programa, ali moram vas i upozoriti da vi nemate moratori na zelene politike, nego biste trebali pohvaliti činjenicu da se i druge stranke time bave. Slušamo vas, gospodine Tomaševiću, vaša reakcija. Mislili ste monopol na zelene politike, ne valjda moratori. Što se tiče, ok, da, mislim, prije 20 godina sam se uključio u udrugu za zaštitu okoliša. Ovo istu udrugu koja je tužila za vjetroelektranu, ovaj sporni projekt, znači Krš-Pađene, za vjetroturbinu. Znači, budući da je ministar Ćorić rekao da oni su za premije korektne, kako sam čuo investitorima, samo za taj projekt, zato što je ministar poništio u prvih svojih 40-50 dana od kad je postao ministar, je omogućio 1.200.000.000 kuna kroz 14 godina jednom investitoru, samo zato što je poništio upravo studiju koja je zahtijevala novu studiju utjecaja na zaštitu prirode. Završite, gospodin Rajko Ostojić se sljedeći javio, slušamo vas. Zaboravili smo otpad, zaboravili smo Jakuševac, zaboravili smo gradonačelnika. To nije energetika. Gledajte, to je održivi razvoj, gospodin Tomašić. Dakle, molim vas, držimo se energetike. Ne, pa održivi razvoj je kompleksan, vjerojatno znate. Da vam ponovim što je održivi razvoj, da vam ponovim to. Ja to znam. Ajde, zaguglajte, pa ćete naći neke moje radove održivom razvoju. Dakle, da dozvolite. Ajde, zaguglajte kasnije, ali dozvolite da, dakle, Jakuševac. Bio je gospodin koji je rekao da će se zapaliti. Hvala Bogu da se nije zapalio. Ali pogledajte što je on i HDZ rade gradu Zarevu. Pogledajte što radi on i Miković. Dakle, uništili su grad Zarev. Pa znate što? Holi je preteča, ispričavam se, moram samo završiti misao, jer me prekinuo gospodin Tomašević. Kameno doba, gospodin Togonal, nije nestalo jer je nestalo kamena. Gledajte kamena po Hercegovini i po Dalmaciji.
Tako i naftno doba. Naftno doba nestaje. Ali naftni lobi je jako u Hrvatskoj. Gospodine Sinčiću, vi ste sljedeći, slušam vas. Za repliku. Tako je. Pa htio sam replicirati gospodinu Ostojiću na zelenim politikama. Gospodine Ostojiću, vi i HDZ ste pokazali svoje zelene politike na centrima za gospodarenje otpadom, koji su totalni promašaj. Ja sam bio u Austriji, u Zaubermacheru, koja je prva u Europi, po tome u Švicarsku i Dansku, oni vam se tamo smiju. Stavili ste centar za gospodarenje otpadom na izvore voda, imamo zagađenje zraka, vode, tla, zastarjele tehnologije, razgradili ste tvornice onih kocka smeća koje ne znate kome ćete prodati, niti po kojoj cijeni, ali idete u taj projekt. I računi građana će ići na 100.000 kuna za smeće mjesečno. To je vaša politika. Gospodine Tomaševiću, vi ste se javili za repliku, jeste li dobro vidio? Pa ne, apsolutno slažem. Znači, prije više od 20 godina sam prosvjedovao zbog odlagališta Kuševec i sustava gdje se ne reciklira otpad, koji dan više manje dan danas imamo. I zato ćemo plaćati penale Europskoj uniji. Ali u tih 20 godina što se nije zatvorio Jakuševac, ja nisam bio na vlasti, a SDP bome dio tog vremena bio na vlasti. I da, taj gospodin, ako ćemo ga tako zvati, je više puta najavljivao zatvaranje Jakuševca i sad je, kao što vi znate, zahvaljujući HDZ-u, produženo dozvola za odlagalište Jakuševca do 2028. godine. Znači, to je planina korupcije i nemara prema okolišu, najveće brdo južno od Save u Zagrebu. Jeste li se vi javili, gospodine Ostojiću? Da. Slušamo vas. Dakle, isprika Mirela, sorry što te spominjem, ali ona se počela baviti održivim razvojem, ja mislim sa nekih 14-15 godina. Ali Hrvati su rijetko mudar narod. Hrvati ne govore o trećem licu jednine, Hrvati ne zaglasaju za stranke koje imaju imena političara, Hrvati su mudri, ima jedna jako dobra narodna mudrost. Prazne bačve najjače odzvanjuju. Amo projektima. Lijepo vas. Hvala vam lijepa. Dobro, završavamo ovdje s replikama. Idemo sljedeće pitanje. Prva na redu je gospođa Marija Selak Raspudić. A pitanje se tiče našeg bolničkog sustava. Evo, na pojedine pretrage u hrvatskim bolnicama, poput magnetne rezonance, čeka se i do godine i pol. Kako smanjiti liste čekanja? Što se može napraviti? Da, na to nema jednostavnog odgovora. To je temeljna rak rana našeg bolničkog sustava. Općenito imamo problem u zdravstvu što imamo veliki broj bolnica i na neki način treba racionalizirati njihovo poslovanje. Dakle, treba ih specijalizirati. To je jedini dugoročni način da se riješi i ovaj problem koji se tiče lista. Dobro. Odgovor na pitanje sljedeći odgovara gospodin Tomašević. Slušamo vas. Pa mislim da se u ovoj krizi vrlo pokazalo da naš zdravstveni sustav mora biti javni i da ga treba čuvati ko zjenicu oka, jer se vidjelo što se desilo svim onim zemljama koje nemaju javni zdravstveni sustav za vrijeme ove pandemije, primjerice SAD-u. I iz te perspektive bilo kakva privatizacija zdravstvenog sustava je za nas neprihvatljiva. Iz te perspektive naravno trebamo govoriti kako možemo reformirati zdravstveni sustav da on bude učinkovitiji, da se smanje liste čekanja, ali privatno rješenje, sigurno ne vidimo u privatnim subjektima rješenje za takve stvari. Tako da, što se tiče zdravstva, ono gdje vidimo najveći problem je gomilanje duga bolnica koje imaju prema veledrogerijama. Iz moje perspektive radi se o oligopolu veledrogerija i o situaciji da su podcijenjeni zapravo troškovi pravi javnog zdravstvenog sustava što se tiče pregleda, pretraga i tako dalje. I onda HZZO zapravo nerealno ima resurse da platite troškove bolnicama i onda gomilamo dugove. Tako da bez toga nećemo unaprijediti javni zdravstveni sustav. Ja sam danas otišao na stranice Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje i onda sam utipkavao neke pretrage. Kaže ovako, magnetna rezonanca abdomena i 669 dana čekanja, lista čekanja u KBC u Zagreb, magnetna rezonanca mozga 608 dana. Ultrazvuk dojke KBC Split 465 dana. Dakle, godina i pol ako se napipak vržica na dojci, ili možda ipak brže, s obzirom na to hitna pretraga. Vi ste bili ministar zdravstva, gospodine Ostojiću, vaša minuta, slušamo vas. Dobili ste prave podatke. Dakle, neću spominjati Charles Michela, neću mahat papirima, ali molim samo da pogledate ovo. To ste vi rekli. Pacijent koji ima ozbiljan bolest mozga prijavio se 10.6. dobio je datum u veljači 2022. godine. Dvije godine. Uvijek isto kod HDZ-a. Privatizacija zdravstva. To je shift pacijenata u privatne ambulante. Ja sam to pokušao. Odijelio sam javno od privatnog. Palo je na Ustavnom sudu. Pokušat ćemo ponovo. Ma gledajte, ne možete navijati za Slaven Belupo, Hajduk i Dinamo. Ne možete igrati u Hajduku i Dinamo. Možete igrati samo jednom ta dva kluba. Možete ih voliti i svi ih volimo. Tako i ovdje. Dakle, čovjek koji radi u bolnici, koji je profesor, mora raditi u bolnici.
eventualno ako napravi jako, jako pune, više od nekakvog normativa, može odlaziti raditi negdje privatno, ali to ne može biti pravilo. Moramo sačuvati kvalitetne ljude. A sada je to postalo, nažalost, pravilo. 10 milijardi dug, nikad veći. Zaguglajte. Dobro, gospodine Bubalo, slušamo vaš odgovor. Kako biste vi smanjili liste čekanja? Pa prije svega kostur iz ormara će dolaziti sad u idućim tjednima nakon izbora i ne samo da će biti dug 3,5 milijarda već dospjeli, nego će biti vjerojatno desetak. Ali ono što je bitno, u zdravstvu moramo biti brzi, efikasni i učinkoviti. Znači, kad je u pitanju ljudski život, onda je brzina itekako važna. Ja želim zahvaliti svim doktorima, svim onim koji rade na hitnim pomoćima, koji brzo i ekspeditivno rješavaju slučajeve, to su obično drame. Svi smo mi u obitelji imali nekog bolesnog i kad čekamo mjesecima neku pretragu, sigurno da izludimo, ali ako nećete izluditi, onda idete platiti. Ali faktički vas država tera da idete platiti uslugu. Mi trebamo omogućiti onima koji nemaju da plate uslugu, znači da tu uslugu dobiti brzo, promptno i to je ono što Domovinski pokret smatra kao prioritet. Ali da bi došli do toga, prije svega u zdravstvu morate imati objedinjenu javnu nabavu, da bi se znala cijena svake usluge u Republici Hrvatskoj, da bi se znala sve transparentno ko šta troši, na koji način, a isto tako svi mi svoje uredno izvršavamo obveze, red je da i država sukladno zakonu izvršava svoje obveze, to u rokovima onih od 60 dana. Gospodine Sinčiću, dakle, naš sustav zdravstveni očito počiva na ljudima, na entuzijazmu tih liječnika, medicinskih sestara koji su iznijeli na kraju krajeva i ovu COVID krizu. Međutim, kako smanjiti liste čekanja? Što se može napraviti? Apsolutno, hrvatski zdravstveni sustav drži se samo zahvaljujući požrtvovnosti, dakle, zdravstvenih djelatnika, da se oni ne žrtvuju koliko se žrtvuju, a potplaćeni su, taj sustav bi se već davno urušio. Hrvatskom zdravstvu treba jedna velika reorganizacija. Htio bi ovdje spomenuti problem, dakle, oko cijene lijekova. Kako se u Hrvatskoj formiraju lijekovi? Neko bi mislio da je to možda tržišno, ne. Oni se formiraju dekretom. Naime, postoji pravilnik jednog dužeg imena, ja ću ga nazvati pravilnik o formiranju cijene lijekova, gdje je jednostavno definirano da se cijene lijekova u Hrvatskoj usklađuju sa nekim razvijenim, puno bogatijim državama gdje su plaće, ne znam, 3-4 puta. Dakle, zbog dekreta ministra zdravstva mi imamo visoke cijene lijekova i na taj način se novac iz Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje prelijeva tim veledrogerijama. Dakle, tu se radi o jednom lobiju. Opet nam lobiji kreiraju zdravstvenu politiku umjesto da kreiraju građani, sabor prema svojim potrebama i na taj način osiromašuje se HZZO, zato imate te sve dugove i to je jedan problem koji bubri. Jednostavno, nema političke volje da se sasjeće ta hobotnica. Gospodine Ćoriću, vi ste zadnji na ovom pitanju u ovom bloku, slušamo vaš odgovor. Dakle, struka kaže da se smanjenje, odnosno povećanje uspješnosti sustava može realizirati uz jačanje sustava primarne zdravstvene zaštite, jačanje njegovih kapaciteta s jedne strane, ali i financijske snage s druge strane, kako bi onda udar na sekundarnu, odnosno tercijarnu razinu bio što je moguće manji. Ono što se u ovom trenutku događa kako bi se rješavali problemi na koje ste uputili, a zapravo govorimo o dugim listama čekanja, jesu takozvane prioritetne liste čekanja. S jedne strane, ono što treba dodatno afirmirati je centralizirani sustav naručivanja i konačno, koliko znam, 10 najčešćih pretraga se već i u ovom trenutku obavljaju izvan limita. Gospodin Ostojić bi vjerojatno to mogao potvrditi. To je već sada slučaj. Dakle, ovom problemu se već pristupilo. Ono što moramo znati je da nekoliko mjeseci sustav nije funkcionirao vis-a-vis COVID krize i svega oko nje i činjenica da nije bilo dopušteno ni ulazak ni posjet bolnicama. Što se tiče gomilanja dugova u zdravstvu, to je problem koji kontinuirano traje i u jednom trenutku će se morati referirati na njega. Hvala vam lijepa. Dvije replike prijavljene. Gospođa Selak Raspudić prva. Mi imamo solidaran zdravstveni sustav koji itekako treba očuvati. To je jedna od naših najvećih vrijednosti. Da bismo to mogli učiniti, prvo moramo zadržati naše liječnike, našu radnu snagu kroz kvalitetne politike. Druga stvar koju moramo također je racionalizirati poslovanje. Naime, temeljni problem zdravstvenog sustava jednak je onom problemu mirovinskog sustava, a to je nedostatak radne snage. To je ovo cijelo okružje na koje se vraćamo, koji su odgovorni neki akteri koji su ovdje prisutni. Nedostaje nam radne snage, nedostaje nam ljudi koji uplaćuju zdravstveni sustav i zbog toga ne možemo imati uopće, imamo ovakve liste čekanja i nemamo funkcionalan zdravstveni sustav. Hvala. 30 sekundi za gospodina Ostojića. Gospodin Bubalo je u pravu, objedinjena javna nabava. Ja sam je proveo, znate, prvoj godini mandata uštedili smo 450 milijuna kuna i dobio sam 450 milijuna neprijatelja. Na gipsu, gospodine Bubalo, smo uštedili 15 milijuna kuna. Ali znate što bi trebalo? Trebalo bi dobar parking oko bolnica, besplatan parking, omogućiti ljudima koji dođu sa slomljenom nogom da mogu doći u bolnicu. Gospodinu Sinčiću, molim vas, organizirajte akciju. Neka cijela Europa kupi lijekove zajedno. Dignit ćemo vam spomenik, ja prvi. Organizirajte akciju, doću vam napisati zakon,
pomoćemo vam, pokušajte slomiti Europarlament. Imate dobru plaću. Hvala, gospodin Tomašević se javio za riječ. Dobro, za objedinjene javne nabave se ja slažem. Isto se slažem sa gospodinom Sinčićem da materijalni uvjeti rada zdravstvenog osoblja treba unaprijediti, jer ako ih izgubimo zbog svih ovih zapadnoeuropskih zemalja koji pokušavaju dobiti za svoje zdravstvene sustave, onda ćemo imati veliki problem. Međutim, ono što bi isto tako htio reći je depolitizacija upravljanja zdravstvenim ustanovom. Jer ovo što se dešava na Srebrnjaku, a što HDZ dozvoljava Bandiću da radi na Srebrnjaku, da izvršava mobing nad zaposlenicima Srebrnjaka, je stvarno sramota. I to da se, evo sad, zahvaljujući isto tako i član upravnog vijeća koji je u HDZ-u tamo, da se izabralo za ravnatelja Srebrnjaka 32-godišnjeg specijalizanta radiologije. To je sramota. Odgovor gospodina Bubala. Pa, u životu sam bio i s jedne i s druge strane. Znači, bio sam i župan i gradonačelnik. Znam da je lako trošiti tuđe novce, ali teško ih zaraditi. Znam koliko je teško zaraditi plaću za 2000 ljudi. No ono što želim reći, malo prije kada je gospodin Ostojić govorio, teorija i praksa. Znači, imao je šansu mijenjati zdravstveni sustav, no evidentno da ga je gospodin Milanović, čini mi se, smijenio, jer to nije dobro napravio. Prema tome, svi koji su imali šansu ne mogu pričati o nečem što nisu proveli. Prema tome, svi, kad dobijemo u životu šansu, trebamo mijenjati sustav i napraviti ono što je najbolje, ne samo objedinjenu nabavu, nego i druge stvari koje su bitne za zdravstveni sustav. I odgovor gospodina Ostojića. Pa, moja radna knjižica je od uvijek na fakultetu. Počeo sam kao znanstveni novak. Danas sam redoviti profesor u trajnom zvanju sa radnim mjestom na KBC-u. Od nikuda me nisu smjenjivali. To je navada nekih drugih izbacivali iz vlada. Mi se naprosto mijenjamo. Čuvamo za druga poluvremena, čuvamo za bolje. Pogledajte vašu knjižicu. Pogledajte vašu knjižicu i zapitajte se zašto tako brzo, često mijenjate zanimanja, gospodine Bubalu. Parking. Slobodite parking za naše bolesnike. Lijepo vas molim, imate šansu. Krenite. Želite li odgovoriti? Oprostite, gospodine, promašili ste metu. Ja nisam zagrebački parking, niti imam parking prema tome. Promašili ste metu, ali ono što je bitno, znači imali ste šansu mijenjati sustav, niste ga promijenili. No ja u životu svaki 4-5 godina jesam mijenjao karijere i to mi je drago. Imam iskustva i s jedne i s druge strane i mogu svjedočiti kako to izgleda i s jedne i s druge strane. Hvala vam lijepa. Prelazimo na sljedeće pitanje. Gospodin Tomašević prvi odgovara. Jedno pitanje o kojem se zaista jako puno debatiralo i diskutiralo tijekom predkampanje i kampanje. Prošlo je više od godinu dana od kad je istekao rok do kojeg je Ustavni sud rekao da se treba donijeti novi zakon, takozvani novi zakon o pobačaju. Ako budete na vladi, hoćete li mijenjati zakon i kako? Pa hoćemo, naravno. I taj zakon se treba već usvojiti i naša platforma i cijela naša koalicija se zalaže za besplatan, dostupan i siguran pobačaj i znači pravo žene na izbor. I uopće mi je sramota da se uopće kampanja svela na te teme i mislim da je nevjerojatno da u 21. stoljeću netko misli zabranjivati pobačaj ženama, pa čak i silovanim ženama i uopće mi je degutantno da o tome razgovaramo na taj način. Hvala lijepa. Gospodine Ostojiću, je li zakon trenutačno adekvatno riješen? Ja bih rado preskočio ovu temu. Kad čujemo šta se dešavalo silovanim ženama, kad čujemo o abortusu, ja bih poslao samo poruku. Čuvajte žrtve, sankcionirajte zlostavljače i sačuvajte ljudska prava. Ja imam ta iskustva sa zakonom o medicinski pomognutoj oplodnji. Donosio sam ga 2012. u roku 3 mjeseca. Nema kome nije prozivao. Ostojić otvara Auschwitz, smrzava ljudska bića. Ali znate, ima Boga. Isti oni koji su me prozivali, na kraju su govorili HDZ-ovi dužnosti i drugi dužnosti Mosta, dobro da imamo zakon o medicinski pomognutoj oplodnji. Postali su djedovi, bake, stričevi, dunde i to je dobro. 5-7% djece se u Hrvatskoj rađa zahvaljujući MPO. I čuvajte to. Nemojte otvarati teme od kojih se ljudima gadi. Civilizacijsko dno dna. Imaćemo novi zakon, liberalni zakon, crta razdjelnica Hrvatske 19. i 21. stoljeća i bit će donesen do konca ove godine. Hvala lijepa. Gospodine Bubalo, dosta kandidata s vaše liste govorilo tijekom kampanje, predkampanje o ovoj temi. Kako je vaše mišljenje ako budete dio vlade? Hoćete li mijenjati zakon i kako? Na ovih su bitna djela. Mi se zalažemo za život. Ja imam 4 djece i drago mi je, ponosan sam na to, na svoju djecu. Mislim da često i s prijateljima koji nemaju imati djece, mislim da je puno važnije ubrzanje postupka da imaju mogućnost usvojiti dijete. No bitno je reći da mi jesmo za život i to progovaramo i kažem, ponavljam, imam 4 djece, drago mi je zbog toga, volio bi da u Hrvatskoj imamo više djece, no ovo je osobna stvar, a ženina je uvijek zadnja.
Gospodine Sinčiću, tko ima pravo odlučivati o prekidu trudnoće pobačajem? Kako biste vi regulirali ovaj zakon? Pa vi znate da naša platforma nije ideološki ili svjetonazorski opredijeljena. Dakle, svaki od naših zastupnika imao bi individualan odgovor i individualan glas u Hrvatskom saboru u ovom pitanju. O zakonu bi trebalo pitati ova dva bloka koja već evo formiraju vlast. Htio bi reći da smo mi dali u Hrvatski sabor proceduru zakon o tome da se imena, dakle, seksualnih prijestupnika javno objave, prije svega pedofila i drugih. Međutim, nismo naišli na podršku saborskih blokova. Htio bih također napomenuti da ovoga časa imamo u Hrvatskoj 200.000 djece, dakle, ispod granice siromaštva. 200.000 djece gladuje iz dana u dan dok, eto, provode se krive politike. To su tekovine HDZ-a i SDP-a. Gospodine Ćoriću, u mandatu vaše vlade istekao je taj rok, odlučili ste ne ići na izmjene ovoga zakona. Priziv savjesti koristi dosta ginekologa, u nekim klinikama se i ne mogu obaviti zahvati. Treba li zakon mijenjati? Dakle, Ustavni sud je tu po pitanju modernizacije zakona bio jasan. Ako se ne varam, ovaj zakon donesen je 1978. godine, dakle nešto je stariji od mene i sigurno je da pojedine članke ovog zakona treba promijeniti. Međutim, ovaj zakon sa sobom nosi vrlo bitne kako moralne, etičke, tako i zdravstvene komponente i to je nešto što će biti predmet proučavanja i u konačnici izmjena u narednom razdoblju. Gospođo Selak Raspudić, dosta je polarizirano hrvatsko društvo po ovome pitanju. Kako je stajalište MOST-a nezavisnih lista? Teško je uopće razgovarati o ovoj temi. Smatram je vrlo osjetljivom i sama imam mnogo dvojbi oko nje i nije me to sram priznati. Ako skrenemo u taj razgovor na način da počinje sa zgražanjem i govorom o 21. stoljeća, mi nigdje nećemo doći. Što se tiče MOST-a, kod nas postoji jedan jedinstven stav o tome da smo otvoreni i da trebamo razgovarati i da trebaju svi društveni akteri zajedno sjesti za stol, jer postoji samo jedan cilj, a on je praktičan, a to je da smanjimo broj pobačaja, odnosno da on potpuno nestane. Također, ako već govorimo o progresivnosti 21. stoljeću, onda bih upitala gospodina Tomaševića, koji se time busta u prsa, kako to da je on za zabranu priziva savjesti, koja je upravo ono što nas je dovelo do tog 21. stoljeća i što je učinilo znak nejednakosti između nas i totalitarnih režima. O tome treba razgovarati. Nemojmo se praviti da pričamo o nekim starim cipelama. Zašto stvarati takvu društvenu klimu? Hvala vam lijepa. Evo prilike i za replike. Gospodin Ćorić se javio. Ja vam pogledam prvo stanje na semaforu. Malo ću prići da to bolje vidim. Dakle, Krešimir Bubalo iz Domovinskog pokreta 6 određenih replika. Ivan Vilibor Sinčić također 6. Tomislav Ćorić 6. Marija Selak Raspudić iz Mosta 7. Tomislav Tomašević 8. Kao i Rajko Ostojić. Dakle, 8. Evo, zbog toga neću iskoristiti repliku. Nećete, sačuvat ćete onda za neku kasniju temu. A ovo je stvarno tema. Dobro, gospodine Ćoriću, evo prilike onda za vašu repliku. Slušamo vas. Ja bih najradije dao pola replike gospodinu Tomaševiću, budući je nešto manje, ali mogu vam dati 15 sekundi. Ja bih se ovdje referirao na gospođu Selak Raspudić, koja je u nekoliko navrata danas zapravo išla, ja bih rekao, vrlo perfidno prema meni u ideji da je omalovažavam, da sam seksistički nastrojen, čini mi se da ste to u jednom trenutku spomenuli. Pa bilo bi zgodno da po ovoj temi zakona o pobačaju i općenito temi pobačaja porazgovarate s gospodinom Raspudićem, budući on ima vrlo zanimljive teze na tu temu, a i na listi je MOST-a, nezavisnih lista. Dobro, slušamo odgovor gospođe Selak Raspudić. Bilo bi zgodno da vi kažete svoj stav o pobačaju, ne skrivate se iza Ustavnog suda kao demokršćanska stranka. Odgovorit ću na ovo što ste rekli. Riječ je o jednoj medijskoj manipulaciji i koja pokazuje da uopće nismo stvorili preduvjete za raspravu i zato se s tom temom ne bismo smjeli nabacivati da skupljamo političke bodove u ovo vrijeme. Naime, moj suprug je govorio o zaštiti života i rekao jednu humanističku stvar, a to je da postoje djeca koja su nastala za vrijeme čina silovanja, čiji su životi također jednako vrijedni. Ili vi možda mislite drugačije? Evo, dakle, ovim smo završili replike u ovom krugu i s ovim pitanjem. Idemo na sljedeće pitanje. Prvi odgovara Rajko Ostojić iz Restart koalicije. Gospodine Ostojiću, desetljećima u Hrvatskoj svjedočimo brojnim korupcijskim aferama. Kako se vi mislite boriti protiv korupcije? Evo, predložili ste ovaj zakon o podrijetlu imovine. Kako bi to funkcioniralo u praksi? Pa to je neophodno potrebno. To je potrebno radi naprosto integriteta društva. Dakle, društvo koje nema tradiciju, društvo koje nema kulturu, društvo koje ima korupciju naprosto ne može napredovati. Dakle, mi ćemo, za razliku od HDZ-a, čiji džamo plakati su na subkortikalnom razini, jer su napisali društvo sa manje korupcije, mi ćemo inzistirati, i jesmo, društvo bez korupcije. Nakon HDZ-a uvijek isto. Tri značajke. Recesija, dug,
popaljena zemlja. Tako je sad. Upravo njihov dužnosnik, potpredsjednik vlade, ministar vanjskih poslova, bivši europski zastupnik je dijagnosticirao HDZ sjajno, jer ih pozna iznutra, citiram, klijentelizam i korupcija caruju u HDZ-u. Indeks korupcije, znate kakav je, ne cijenjamo mi to, SDP, niti Most. To ocjenjuju vanjske institucije, no dna, najkorumpiranija zemlja i to je loše. Tu stavimo, gospodine Bubalo, kako biste se vi borili protiv korupcije, može li biti funkcionalan ovaj zakon o podrijetlu imovine ili ne? No, može, on je itekako važan i mislim da već sad porezna uprava može izlistati bilo koju fizičku osobu u Republici Hrvatskoj, sve njegove prihode i imovinu zadnjih 15 godina i mislim da se to i radi, tako da to nije sporno. Ali prije svega bitna je transparentnost, bitni su objedinjeni javni natječaji i bitno je svaki konto i svaka analitika i svaki račun da je javan i dostupan. Zato je bitna digitalizacija i informatizacija u Republici Hrvatskoj kako bi sve našim građanima bilo dostupno upravo ono što radi država, što rade javni sustavi, javna poduzeća, što rade općine, gradove, županije, ali evidentno i pokazalo se i u vrijeme COVID-a da imamo previše općina i gradova i da moramo tu podvući crtu, racionalizirati, da oni moraju biti funkcionalni, jer bitna je funkcionalnost, a evidentno je kad govorimo i o razbijanju sustava javnih nadmetanja, javnih natječaja i tako dalje, često svjedočimo i medijskim raznim aferama koje nisu dobre. Često smo vidjeli i da državna revizija stavlja zabilješke na pojedine općine, gradove, županiju, državu i tako dalje, da nisu transparentno radili, prema tome to se mora žešće sankcionirati. Gospodine Sinčiću, dakle, slušamo vašu reakciju, odnosno kako vi planirate zahuktati tu borbu protiv korupcije. Apsolutno, ime naše platforme je dosta pljačke, dakle, mi smo već predali u saborsku proceduru 3 zakona. Prvo, zakon o zaštiti zviždača, jer bez njih je gotovo nemoguće, odnosno jako je teško naći bilo kakve nepravilnosti. Drugi zakon je zakon o porijeklu imovine. Moramo ispitati dakle, imovinu u javnom sektoru, svim direktorima, nadzornim odborima u javnom sektoru, inspektorima, sucima, državnim odvjetnicima i političarima, bez da se ispita odakle nekim ministrima vile, vinarije, jahte, ovo društvo ne može ići naprijed. Treća stvar je zakon koji regulira dakle, imovinsku karticu. Vi ovog časa možete imati 10 stanova, prebaciti na brata ili na roditelje ili na punoljetnu djecu. Niko vas to neće pitati. Da ne kažem da neće niko pitati za porijeklo imovine. Htio bih reći da zbog naše borbe razotkrivene su brojne afere, od one u Hrvatskim šumama, od one u brodogradnji, od one u HBOR-u, Uljanika i tako dalje. Zbog naših doprinosa i borbe čak smo primili neke tužbe dakle, za klevetu, uhićenje i Rosanda, i Jakupčić i brojni drugi. Radit ćemo to i dalje. Gospodine Ćoriću, kakav je plan za borbu protiv korupcije ako osvojite idući mandat? Što mislite o ovom zakonu o podrijetlu imovine? Korupcija ima ime i prezime. Svaki onaj koji u Republici Hrvatskoj je osumnjičen za korupciju treba zato i odgovarati. Bilo tko. U ovoj sobi, bilo gdje u Hrvatskoj, bilo koja javna osoba, odnosno bilo koji javni dužnosnik. Što se tiče obrojavanje imovine kroz zakonsku osnovu, imovinsku karticu, zašto ne? Pa ukoliko radimo javne dužnosti, onda to jednostavno trebamo htjeti, moći i željeti napraviti. I tu ja vjerujem da se svi za ovim stolom slažemo. Što se tiče observacija gospodina Ostojića i njegove ideje što HDZ ostavlja Hrvatskoj nakon 4 godine mandata, ostavljaju 109.000 radnih mjesta, 1.100 kuna veću prosječnu plaću, 300 kuna veću prosječnu mirovinu, 725 kuna veću minimalnu plaću. Sve ono što vi niste. A ko dolazi, odnosno ko želi doći na vlast, vječni stipendist na čelu te ekipe, drparoš tranzistora kao potpredsjednik vlade ili što? Dakle, govorimo o gospodinu Beljaku, jasno ime i prezime. Ili gospodin osuđen za korupciju, gospodin Sabo na vašoj listi u jednoj od izbornih jedinica. Dobro, ja već kreću i podizdanja prsta vezano uz buduće replike, ali prije toga idemo odgovoriti na ovo pitanje do kraja. Gospođo Selak Raspudić, vi ste sljedeći, izvolite. Gospodine Ćorić, premijer na odlasku Plenković je javno rekao da HDZ radi novu strategiju protiv korupcije. Pa ako to nije ruganje u lice svim našim građanima, ne znam što je. Što se tiče korupcije, problem korupcije se mora rješavati na više razina. Prvi je zahtjev transparentnosti na svim razinama. Transparentnost kod izbora sudaca, mi smo primjerice predlagali i audiovizualno snimanje izbora sudaca, tako da ljudi mogu vidjeti o kome se točno radi. Ono što je osnovno, a to je transparentnost kod izbora glavnog državnog odvjetnika i promjena načina biranja glavnog državnog odvjetnika, možda da njegov mandat traje dulje od 4 godine ili da se bira 2/3 većinom kako bi on mogao biti neovisan. No moram reći da su ovo sve na neki način retroaktivne mjere. Naš je osnovni problem ljudi koji zlouporabljuju zakone, a ti ljudi su upravo i razlog zbog kojih smo se mi aktivirali. Dakle,
ne bi imali zahtjev za tolikom transparentnošću da imamo normalne političare na vlasti. Zato moramo mijenjati ovu strukturu, time ćemo riješiti i problem korupcije. Gospodine Tomašević, vi ste posljednji u ovom krugu, izvolite. Pa kako smanjiti korupciju? 5. srpnja poslati HDZ u samoizolaciju. To je to. Znači ono, da, korupcija ima ime i prezime, zove se Hrvatska demokratska zajednica. Mogli bi skraćeno zvati KRADZ. Znači stranka koja se sudi za korupciju. Tako da, ali konkretno, znači bez demokratizacije, znači bez toga da imamo ograničen broj uzastopnih mandata za lokalne čelnike, bez toga da promijenimo lex šerif, bez toga da napravimo reformu pravosuđa, mi imamo situaciju, evo recimo Tomu Horvatinčić, ono, 8 godina mu se sudilo, 8 godina, ja se borio protiv njegovog centar Cvjetni, pa dobro znam taj slučaj. 8 godina mu se sudilo, čovjek je osuđen na kraju na 5 godina zatvora, pa, ali nije u zatvoru jer se liječi, ali ispija kavu na špici na Cvjetnom trgu. Je li to normalno? Znači, očito je da građani nisu jednaki pred zakonom, očito da imamo i korumpirano, očito i pravosuđe i da nam treba i reforma pravosuđa, očito je da nam trebaju ograničenja, znači kažem, lokalnih šerifa, tako da mijenjamo lokalni šerif. I ono što je još bitnije je da ljudi biraju zastupnike koji su se dokazali da nisu potkupljivi. Hvala vam lijepa, idemo na replike. Prvi se javio gospodin Sinčić. Hvala vam. Pa evo, to da se HDZ i SDP bore protiv korupcije, konkretno gospodin Ostojić je govorio o zakonu o porijeklu imovine koji je, pazite, predložio SDP i to nakon našeg. Očito su morali prevariti birača pa reći ovo imamo i mi, nemaju samo oni. Vi bi trebali prvo provjeriti porijeklo imovine ljudima koje imate na listama, koji su bili vaši ministri. Ako je INA prodana za 1/10 vrijednosti, što su znali vaši ministri Linić, Čačić u onoj Račanovoj vladi, što im je rekla Vesna Balenović, drugi zviždači, zbog čega im je stradalo zdravlje, njih prvo pitajte gdje su te milijarde, ispitajte njihovu imovinu. A svi ovi ljudi koje štitite od brodogradnje i drugih, vi ste njihovi zaštitnici i njima treba ispitati imovinu. Vašim ljudima. Gospodin Ostojić, sljedeći. Plenković je promijenio 3 državna odvjetnika. Nije imao vremena za zakon o obnovi grada Zagreba, ali imao je vremena da imenuje svog odvjetnika, da ga čuva. Neću govoriti ljudima. Nisam bahat i nadmen kao docent Ćorić. Nisam. Neću govoriti imenima koje nema ovdje. Ali 11 ministara je otišlo. Otišlo. Gospodine Ćorić, vječni stipendist, mogli bi uvesti sintagmu vječni docent. Ha, nećemo se vređati ljudima koji nisu ovdje. Nemojte govoriti takvim stvarima. Dakle, vidjeli ste sučeljavanje prije neki dan na televiziji, vidjet ćete ga sada. Bjegunac Plenković je pobjegao sa HRT-a, poslao je vas. Ja vas razumijem, čuvajte njegov lik, djelo i dodir. Nemojte zaboraviti na dodir. Gospodin Ćorić, pa još jednom gospodin Senčić. Ja bih se sad trebao vjerojatno spustiti na razinu gospodina Ostojića, ali vrlo je nisko, pa ću to ovaj puta preskočiti. Ono što bih se referirao bi se na vaše izlaganje, gospodine Tomaševiću. To nije bilo nisko. Dakle, korupcija ima svoje ime i prezime. Hrvatska demokratska zajednica je stranka koja je bila na čelu Hrvatskog naroda kad je Republika Hrvatska osnivana. Hrvatska demokratska zajednica je uvela Hrvatsku u Europsku uniju. Hrvatska demokratska zajednica je stranka časnih ljudi. Ukoliko postoje pojedinci u ovom društvu koji su koruptivni, oni imaju svoje ime i prezime. I to je to. Gospodin Sinčić, 30 sekunde. Hvala vam. Gospodine Bubalo, spomenuli ste državnu reviziju. Ja osobno smatram državna revizija je jedna od najboljih hrvatskih institucija, zato se hoće sistematski uništiti, jer jednostavno ljudi odlaze u mirovinu, ne dolaze novi. Dajte, molim vas, kad govorite o državnoj reviziji, sjetite se što je rekla državna revizija za gospodina Miroslava Škoru, koji je ovdje na HRT-u radio. Rekla je da mora vratiti jedno 250.000 kuna. Je li on to napravio do danas? Molim vas lijepo. Vaša priča o državnoj reviziji, poslušajte državnu reviziju, je vjerodostojno kao i Božo Petrov Borgovac i sad tu čujemo Mostovu priču o bori protiv korupcije. Kaj god. Gospodine Bubalo, odgovor. Nisam odvjetnik gospodina Miroslava Škore, znam da je često i pošteno radio u svom životu, ali želim reći i za mene i za mojih mandata su također dolazili državna revizija kad sam bio župan, gradonačelnik i uvijek sam imao bez ikakve primjedbe. Prema tome, ne mislim biti odvjetnik ničiji, oni dobro itekako znaju odgovoriti na ove postavljene teze, prema tome, dosta je špekulacija i ocrnjivanja putem medija, ali uvijek kad pogledate argumente, onda vidite da je često druga situacija. Prema tome, u hrvatskom medijskom prostoru svašta se događa, imate naručeni tekstova, ali jednostavno to je život kad ste u politici i onda morate i taj dio apsorbirati jednostavno dok dokažete nešto, prođe vremena. Hvala vam lijepa. Imamo predviđena još 2 pitanja. Ovisno o vremenu, vidjet ćemo hoće li nam stati oba. Čisto da imate informaciju vezano za replike. S obzirom, gospodin Bubalo već odgovarao 2 puta prvi, krenut ćemo sad u ovom krugu pitanja od gospodina Sinčića. Od gospodina Sinčića. Idemo na jedno pitanje koje je jedna kombinacija vanjske politike i unutarnje politike. Zapravo, gospodine Sinčiću, ono što je duboko uzdrmalo Europsku uniju bila migrantska kriza.
S obzirom da je trenutno malo ona i stala zbog pandemije, ali ipak u svibnju kad je pao broj zaraženih, ponovo su se pokrenuli migranti i imamo slučajeva, nažalost, i smrtnih i privođenja i tako dalje. Što mislite, kako bi se trebala postaviti Europska unija generalno i što bi Hrvatska trebala napraviti, koje mjere poduzeti s obzirom na sve veći broj migranata koji prelaze naše granice ili pokušavaju? To je strateški problem, to je globalni problem. Afrika ovog časa, ako se ne varam, ima 1,4 milijarde stanovnika prema procjenama Ujedinjenih naroda, za nekoliko desetljeća imat će preko 2 milijarde. Dakle, nemoguće je bez globalnog djelovanja donijeti odgovor na to rješenje. Mi moramo kao Hrvatska štititi naše granice, dakle to je naša ustavna obaveza, to je naša zakonska obaveza. Mi smo protiv ilegalnih migracija, mi možemo svakome pomoći, jer to je humanitarni problem. Ljudi idu po šumama, napadaju ih čagljevi, vukovi. Dakle, ali jedino dugoročno rješenje je to da jednostavno se donese globalna politika koja će omogućiti da se zemlje Afrike i Azije razviju i onda ti ljudi neće niti odlaziti odande. To je jedino dugoročno rješenje. Hvala lijepa, gospodine Ćoriću. Italija i Grčka možda najizloženije kada je Europska unija u pitanju. Hrvatska naravno ima svoje granice sa Srbijom i Bosnom i Hercegovinom. Tamo je dosta izložena. Što vi kažete, kakve mjere treba poduzeti Hrvatska, a kako se treba postaviti Europska unija? Dakle, evo, složit ću se barem u jednom dijelu teze, i to je prvi put večeras s gospodinom Sinčićem. Mi smo protiv ilegalnih migracija i zapravo hrvatska policija je u proteklih nekoliko godina odradila sjajan posao. To je ono što možemo reći, jer je jamčila sigurnost naših građana s jedne strane, s druge strane. Zaustavili smo tisuće ilegalnih ulazaka u Republiku Hrvatsku. Problem doista treba rješavati na mjestu njegovog nastanka, dakle u samoj Africi, odnosno u područjima u kojima do njega dolazi, zato što je očito jasan motiv ovih migracija, jasan razlog ekonomska migracija prema Europi. Naravno da Europa s jedne strane mora biti solidarna, međutim Europa s druge strane mora promišljati o svojoj kako sigurnosti, tako i ekonomskoj budućnosti i u tom kontekstu pokušaj da se problem rješava na mjestima gdje je nastao i da se doznači određene količine novca, u tom smjeru mislim da su bili dobri pokušaji. Naravno, oni financijski iscrpljuju, međutim, Europa nije spremna za 10 milijuna primjerice ljudi. Informacija, 9. pitanje će ići svakako, znači bit će još jedno nakon ovoga. Za one koji su blizu rubno sa replikama, omogućit ćemo jednu repliku još gratis u tom zadnjem krugu. Gospođa Selak Raspudić, 2015. znamo što se dogodilo, stotine tisuća migranata su prošlo kroz Europu, pa tako i Hrvatsku. Tada je pozicija Unije ipak bila drugačija, danas Unija kaže štititi vanjske granice. Kako se mi trebamo postaviti? Europska unija se raspala po pitanju migranata i time dovodimo u pitanje njezine ovlasti, način na koji će ona funkcionirati u odnosu na države članice. Prvo što želim reći, da bismo imali kvalitetnu migrantsku politiku, moramo znati da je to u prvom redu političko pitanje. Naime, migranti, da tako kažem, ne padaju s Marsa. Ovisno o političkim odlukama, oni dolaze i odlaze s nečijih granica. Podsjetit ću na dvije stvari na tom tragu. Prvo je ono što se trgovalo s Turskom, što je Europska unija trgovala s Turskom i to je odlučivalo o tome hoće li Turska puštati migrante preko njezinih granica. A na drugu stvar možda može odgovoriti gospodin Ostojić, tiče se onoga što je javno govorio tadašnji premijer Milanović, a to je da je njega zvala Angela Merkel i zahtijevala od njega da u Hrvatskoj zadrži jako velik broj migranata, što je on odbio. Dakle, tu već vidimo neravnopravnost unutar Europske unije i način njezinog odnošenja prema određenim državama članicama koje nemaju toliko veliki utjecaj kao što je Hrvatska. Mi se tu moramo postaviti suvereno, moramo ostati humani, ali moramo čuvati naše granice. U prvom redu nama je prioritet granica sa BiH, a to pokazuje prioritet naše vanjske politike, a to je odnos sa BiH i jednakopravnost hrvatskog naroda u BiH. Hvala lijepa, gospodine Tomašević. U Turskoj je oko 4 milijuna migranata u ovom trenutku, no naravno nije to jedina zemlja gdje ih ima dosta i dolaze sve više prema Europskoj uniji. Možda bude tog ponovnog vala. Kako bi se trebalo u tom trenutku postaviti? Kako održati tu neku humanost prema migrantima, izbjeglicama i istovremeno zaštititi svoje granice? Pa kao prvo, pravo na azil je naša međunarodna obaveza i mi je moramo poštovati. Što se tiče druge stvari koja je nulta točka, to je nasilje na granicama koje je neprihvatljivo. I sramota je za Hrvatsku da Ujedinjeni narodi, odnosno povjerenik za ljudska prava, upozorava na kršenje ljudskih prava upravo na granicama. I sramota je da se Hrvatska pretvorila zapravo u graničnu policiju cijele Europske unije, koja za jeftine novce odrađuje posao za zemlje velike europske sile, koje onda zakuhaju različite ratove iz kojih te onda izbjeglice dolaze ili sudjeluju u novom kolonijalizmu prema zemljama Afrike i prema zemljama Azije, pa onda ljudi
trbuhom za kruhom bježe iz tih zemalja. Znači, da, treba se rješavati na globalnoj razini, to pitanje treba se rješavati na razini Europske unije, ali, kažem, nulta točka je, znači, mi imamo čak i situacije da i dalje traju istrage oko smrti male djevojčice, oko umješanosti hrvatske policije u to, i baš me zanima kako će biti rezultat te policije. To je neprihvatljivo. Gospodine Ostojić, u vašem mišljenju migrantska politika, niz sporazuma se donosio unutar Europske unije, dublinski primjerice, pa se nije baš toga svega pridržavalo. Većina članica nije za te stalne fiksne kvote. Kako se postaviti? Dakle, nekoliko mojih suradnika je tu govorilo o globalizaciji, ali ima novi pojam koji se zove slobalization, usporavanje globalizacije. To je pojam koji na svu sreću je poznat već nekoliko godina. Mjesto nastanka riješiti, Afrika, Azija. Mjesto dodira, Grčka, Turska. I napraviti ono što je napravio SDP. Hrvatska ne smije biti hot spot. Sjetimo se, gospodine Bubalo, ja sam bio u vašem kraju 91. 92. U vašem kraju u Slavoniji. Mi smo bili izbjeglice, Hrvati. Moramo biti humani, moramo biti solidarni. Pružimo im tu šansu. Ali ne kao hot spot. Budimo prema njima, štitimo njihova ljudska prava i pravo ste, gospođo Raspudić. SDP i Milanović se pokazao kao suverenist. Rekao je ne, neće biti hot spot. Neće, nije dan daljinski. Rekao je, ne može biti hotspot. Pružit ćemo im, jer smo mi to proživjeli, otvorit ćemo granicu na istoku, na zapadu, dat ćemo im pomoć, ali to je naša obveza. Jer mi smo ljudi i oni su ljudi. Ali ponovimo, globalization će to sve usporiti, kao što kaže lijepa engleska riječ, ispričavam se što govori engleski. Gospodine Bubalo, vi zatvarate ovaj krug. Pa kad govorimo o tome, to je humanitarno pitanje. Meni je žao što nismo ušli u Schengen i Domovinski pokret će se založiti da uključimo što prije, no evidentno je da smo mi ostali s druge strane žice, kao da nismo Evropska unija. Prema tome, to pitanje žice, znači između nas i Mađarske, nas i Slovenije, sigurno da je veliki upitnik. Mislim da se je trebali i oni drugčije postaviti. Mi nismo krajnja destinacija, ali nas u Domovinskom pokretu više brine odlazak naših 400.000 ljudi iz Hrvatske, a ne dolazak ljudi koji dolaze iz ugroženih prostora i koji žele ekonomsku sigurnost. I naši ljudi u Hrvatskoj nemaju ekonomsku sigurnost i odlaze. To je prvo pitanje s kojim se mi želimo baviti. Bavit ćemo se već od idućeg tjedna, ali evidentno je da Hrvatsku napuštaju ljudi, no mi jesmo prolazna destinacija. Ali evidentno je bilo i s policajcima s kojima sam pričao često da su imali problema i to nije lak zadatak. Mi smo u određenim trenucima kad su bili veći pritisci trebali angažirati vojne snage da brane i štite našu granicu, jer moramo voditi brigu oko naše granice. Ona je dugačka, ali to je naš strateški nacionalni interes. A sad pogled stanje sa replikama. Pričat ću malo bliže da bolje vidim. Dakle, Krešimir Bubalo, 7 iskorištenih replika, 3 su mu ostale. Ivan Vilibor Sinčić, 8. Jednako toliko Tomislav Ćorić, Marija Selak Raspudić, Tomislav Tomašević i Rajko Ostojić, 9 iskorištenih replika. Idemo na posljednje pitanje večeras, a ono glasi, možete stvari kratko odgovarati na njega. Repliku, imali ste repliku? Slušamo vas, izvolite. Htio sam reći da, naravno, to je globalni problem i zemlje koje su bile kolonizatorske od Engleske, Francuske, Španjolske i drugih moraju biti glavne u rješavanju problema i pomoći Africi i Aziji. Što se tiče našeg Gorskog kotara, Karlovačke županije, Banovine, obišao sam te ljude, obišao sam granicu, ona se nažalost ne štiti dovoljno, nisu točne izjave gospodina Ćorića i gospodina Božinovića. Brojni ljudi imaju oštećenja, dakle, na svojim objektima, na infrastrukturi i potrebno je osnovati državni fond da se kompenzira šteta koju nažalost naprave migranti. Hvala vam lijepa. Imali još koja replika? U ovom bloku nema. Idemo onda na posljednje pitanje večeras. Možete kratko odgovarati na njega. Gospodine Ćoriću, evo, vi ste na redu. Imate naravno minutu na raspolaganju. S kim nakon izbora ne biste koalirali ni pod koju cijenu? Ni pod koju cijenu ne bi koalirali s onima koji su 2012. do 2015. godine devastirali hrvatsku ekonomiju. Rasturili je povećanjem javnog duga, smanjenjem broja zaposlenih i zapravo stagnacijom svih ključnih makroekonomskih pokazatelja. To je Socijaldemokratska partija. Ekipa koja ni na koji način ne zaslužuje sljedeći mandat na čelu Hrvatske, niti povjerenje naših građanki i građana. Ekipa koja na samom svom prvom predstavljanju plagira naziv koalicije, ekipa koja u svom programu prepisuje program iz 2011. godine, dakle ekipa koja doista ne zaslužuje povjerenje hrvatskih građanki i građana za sljedeće 4 godine. Naš rezultat za nekoliko dana ovisit će o volji naših građanki i građana. Mi se veselimo izborima jer oni su prazni s demokracije, a nakon toga ćemo programski i svjetonazorski odlučiti kako dalje. Hvala vam lijepa.
Gospođo Selak Raspudić, ni pod koju cijenu ne biste koalirali s... Ne može se na taj način odgovoriti, što vidite iz prethodno rečenoga. Ono što želim reći na tom tragu je da nas zanima vlast, ali nas ne zanima gola vlast. Dakle, tko god se kandidirao treba biti spreman preuzeti odgovornost u svakome trenutku. I mi smo u tom smislu spremni. A što kažem, ne zanima nas gola vlast, zato što je to odgovor na vaše pitanje. Ne bismo ni pod koju cijenu koalirali ni sa kim tko nije spreman pristati na onaj program o kojem smo mi govorili i zbog kojeg ćemo dobiti povjerenja naših građana. Gospodine Tomaševiću, s kim vi ne bi ni za živu glavu? Pa kao prvo, mi smo jedini bili transparentni oko toga. Znači, svi drugi glume da se ne zna s kime će, a zapravo svi znaju. Jer, mislim, jasno je koje su matematičke kombinacije, ali se ne žele stranke odreći toga, tako da ne znam, da ne izgube valjda dio birača, kalkuliraju. Mi smo rekli da nema nikakve šanse da koaliramo, niti podržimo vladu od desnih stranaka, koje bi htjele zabranjivati pobačaj ženama, tu su dvije u studiju, niti sa strankom koja se sudi za korupciju, a to je HDZ. S druge strane, rekli smo da jedino, budući da su ovo stranke koje prelaze prag, koje dolaze u obzir, jest da podržimo manjinsku vladu u kojoj ne ulazimo SDP-ovu, ali samo ako će prihvatiti naše uvjete oko sastava te vlade i naše programske uvjete i tek tada. A ako ne budu, onda ćemo radije ići na nove izbore, jer to je jedini način da se ne formira desna vlada koja nam donosi, čini mi se, crni mrak s obzirom na teme koje su dominirale u ovoj kampanji. I u tom smislu barem smo transparentni i pošteni, a ako će nas SDP ko do sada podrazumijati drža zdravo za gotovo, spremni smo na nove izbore i nemamo se tu čega bojati. Hvala vam lijepa. Gospodine Ostojiću, s kim vi ne bi ni za živu glavu? Pa vidite i sami od kolege Ćorića da je svjestan da SDP vodi u anketama, da će SDP formirati vlast i s tog razloga spominje samo SDP. Dakle, mi smo velika, uključiva stranka, mi smo stranka Galaksija. Mi želimo nestranačke osobe, gospođo Paladino, ona će raditi, naša vodeća arhitektica, ona radi na zakonu obnovi grada Zareva. A nije u stranci, ali je za modernu, tolerantnu Hrvatsku. Nama trebaju ti ljudi. A znate o plagijatorima ministara, plagijatora u HDZ-u vladi, potpredsjednika Sabora u HDZ-ovoj vladi i sličnim stvarima. Kolega Ćorić, lijepo vas molim, slušaju vas vaši studenti, slušaju vas građani. Dajte, molim vas, lijepo vas molim, tko čemu HDZ o plagijatorstvu. Imamo dovoljno mandata, ali uzet ćemo sve one koji žele dobro Hrvatskoj, jer naprosto situacija je ozbiljna, nije kritična, ali je ozbiljna u Hrvatskoj i Europskoj uniji. Trebamo odmah početi s radom. Gospodine Bobolo, s kim vi ne bi nam nogu stavio u španjolsku čizmu? Ko ne dolazi u obzir? To je gospodin Pupovac, to su žetončići, to su ljudi koji su globalisti. Mi želimo sa suverenistima, ljudima koji žele provoditi jednu jasnu suverenističku politiku, no isto tako kompetentnim ljudima, a ovdje najbliže studiju nam je Most. Ste čuli, imate ponovno? Još jedan put, nisam dobro. Ovdje najbliže studiju nam je Most. Zanimljivo. Da. Slušam vas, gospodine Sinčiću. Pa mi ne bismo nikada mogli surađivati s onima koji uništavaju volju hrvatskih građana, dakle sa onima koji su dužnike prodali bankama, sa onima koji su bolesnike prodali farmaceutskim lobijima i samovolji tih lobija, sa svima onima kojima ne smeta problem 10.000 gladne djece dok se u isto vrijeme troši novac na Audije ili ne znam na kakve besmislene stvari, radare i tako dalje. Sa svima onima kojima ne smeta što su se masovno deložirali naši građani, kojima ne smeta da agencije za naplatu potraživanja vas lihvare cijeli život, da ste cijeli život u dužničkom ropstvu. Da ako uzmete 105.000 kredita prije 11 godina, platite 100, da ste dužni još 170 i da je matematički to nemoguće vratiti, a takvih građana ima ih tisuće, dolazi u naš stožer, javljaju nam se. I mogu bi nabrajati do sutra, dakle s kriminalcima ne, s onima koji su bili u vlasti ne, samo s onima koje zanima pravda, razvoj, budućnost, a ne sa onima koje zanima kriminal. Dvije replike prijavljene. Gospođa Selak Raspudić, izvolite. Dakle, odgovorila bi gospodinu Tomaševiću. Mrkli mrak, nemojte upotrebljavati takvu terminologiju. Mislim da je temeljna razlika između mene i vas što ja ne padam u nesvijest ako netko na drugačiji način razmišlja od mene. Mi smo prvo rekli da smo spremni razgovarati i vi ako ste normalni ćete to i prihvatiti, a nismo govorili ni o kakvim zabranama. Drugo što želim reći, ako ćemo o nekakvim negativnim trendovima, je ponovo ću vam reći, vi biste zabranili priziv savjesti. To jest jako opasna ideja. Dakle, moramo biti pošteni, moramo biti otvoreni. Razlog zbog kojeg smo
mi pristupili MOST-u je upravo što naglasak nije bio na svjetonazorskim politikama, nego na temeljnom problemu hrvatskog društva u cjelini. Oni su se borili protiv korupcije i to je ono na što se trebamo fokusirati. Gospodin Ćorić? Evo, ja bih se samo osvrnuo na izlaganje gospodina Ostojića. Čini mi se da je ostao iznenađen činjenicom da ne dolaze u obzir Socijaldemokratska partija. Dakle, Hrvatska demokratska zajednica 5. ovog mjeseca izlazi na izbore i mi želimo koaliciju s hrvatskim građanima. Sigurni smo u to da će hrvatski građani prepoznati i program Hrvatske demokratske zajednice i ono što smo u protekle 4 godine učinili. Da, griješili smo, jer smo puno radili. I to je ono što jasno želim poručiti. Međutim, držim da smo odradili sjajan posao. Je li to što se tiče replika, gospodin Bubalo? Pa gospodin Tomašević. Puno ste više griješili nego što ste radili. Evo, to može samo kratko. Toliko? Da. Gospodin Tomašević, izvolite. Pa što se tiče priziva savjesti, sve one liječnike koje rade u javnom zdravstvu trebaju poštivati hrvatske zakone i nemam tu šta više dodati oko toga. Što se tiče uopće pitanja žena i ženskog tijela koja je postala glavna tema ove kampanje, mene je sramota da to je u 21. stoljeću i nije me sram to reći, koliko god to bilo gospođi Selak problem. Mi kao koalicija imamo jedini ZIP model, jedini imamo rodni paritet, jednak broj muškaraca i žena i to po ZIP modelu poredeni u svih 11 lista, 11 izbornih jedinica i prvi put u političkoj povijesti imamo više od 6 nositeljica i vidjet ćete kako će naš klub izgledati što se tiče omjera žena i muškaraca. Gospodin Ostojić se još javio. Ono što ne želiš svojoj majci, sestri, kćerci, ne poželi ni drugove. Samo ljudi lišeni empatije na ovak način govore, a oni će se prepoznati. To su govorile dvije stranke, Domovinski pokret i dio MOST-a. Će govoriti o abortusu, silovanim ženama. To je civilizacijsko dno dna. Molim vas, ne ulazite u tuđe živote, ne ulazite u tuđe sobe, štitite, a u pravu ste. Priziv savjesti treba ostati, ali treba omogućiti svaka bolnica da ima nekoliko ginekologa koji to moraju raditi, a ne u Sloveniji i privatno u podrumima o svojim kućama. Dobro, imamo još nekoliko replika. Ajmo prvo pogledati semafor. Dakle, gospodin Ostojić je iskoristio 10, gospodin Tomašević ima još jednu, gospođa Selak Raspudić također, jednako tako i gospodin Ćorić, a gospodin Bubalo ima još 2. 22 su sata i 1 minuta. Polako privodimo ovu priču kraju. Gospođo Selak, izvolite, vi ste sljedeći. Pitanje pobačaja je prevažno da bi se njime nabacivali u ovoj kampanji, ali želim podsjetiti na jednu stvar da se ne stvori konfuzija. Njega nije propagirala niti jedna stranka i niti jedan pojedinac. Za takvo okružje krivi su prvenstveno mediji, a nisu ni oni toliko krivi. Krivi su klikovi od kojih oni žive i činjenica da je to bila lako zapaljiva tema za koju smo se puno lakše uhvatili jer nam se činilo da o njoj možemo imati mišljenje za razliku od svih teških problema s kojima se suočavamo. One se u prvom redu tiču naše egzistencije. Nemojmo nasjest na trikove, vratimo se na ono što je temelj i temelj naših problema i jedini put ka boljem životu. Gospodin Tomašević? Odustajemo od replike. Evo, gospođa Sela, kao da sam ja odgovorio. Pa dobro, mislim, mogu. Mislim, ja se slažem da to ne bi trebala biti tema, ali je tema. I mi je sigurno nismo unijeli u javni prostor, nego upravo ove dvije stranke. MOST i... Novinari MOST, su unijeli, pardon, ponovo nemojte sam me rekao. Prekidati, ja vas nisam nijednom prekinuo. Znači, unijeli su u javni prostor sa svojim stavovima MOST i Imovinski pokret, odnosno Domovinski pokret, kako se zove. Tako da, ono, žao mi je što je to postala tema kampanje. Mogli su biti neke druge teme, ali mi to, tu temu nismo unosili i zato ne želimo o tome raspravljati u 21. stoljeću. Basta. Dame i gospodo, čini mi se da smo došli do samog kraja. Replika, imali još uvijek zainteresiranih? Nema. Idemo onda prema završnim riječima. Ići ćemo obrnutim abecednim redom od onog kako smo počeli. Tako je, stoga gospodin Ostojić je prvi završno obraćanje biračima. Poštovane građanke, poštovani građani Republike Hrvatske, nadam se da ste barem vidjeli dio našeg programa, dio SDP-a i Restart koalicije. U sve ove bespotrebne svađalice i bespotrebno stvaranje cirkusa. Molim vas, izađite na izbore. Nadam se da će izbori biti dobro organizirani. I nekoliko poduka. Uzmite kemijsku. Ne morate crvenu, iako je crvena hrvatska boja i boja SDP-a. Stavite masku. Ako nemate masku, SDP dijeli zaštitna sredstva. Otiđite, pogledajte da li je veliki red. Ako nije veliki red, stanite. Molim vas. To će vas trajati 4 minute, ali te 4 minute i vaš glas promijenit će Hrvatsku. Te 4 minute znači 4 godine bez HDZ-a, 4 godine bez korupcije, 4 godine bez klijentilizma. Izađite i promijenite. Situacija je ozbiljna, treba ozbiljne ljude,
dosta je populizma, dosta je nečinjenja, dosta je biti na nečijem daljinskom upravljaču. Sljedeći je Tomislav Tomašević koji predvodi koaliciju i stranku Možemo. Slušamo vas. Pa ako ljudi žele promjene u ovoj Hrvatskoj, onda mislim da trebaju više ne glasiti za stare političke aktere. U cijelom ovom studiju mi smo jedini novi politički akter, budući da Domovinski pokret ima toliko bivših članova HDZ-a i HDSSB-a da se ne mogu nazvati novim političkim akterom. Ako ne želite glasiti za SDP, a lijevo i liberalno ste, jer ne želite opet na isti početak, zapravo novi početak raditi iste stvari, pa se valjda zato i zove restart, i ne želite da postanu shutdown, glasite za našu opciju, posebice ako ste mislili glasiti za neke druge opcije koje očito ne prelaze prag i zato nisu u ovom studiju. Ako ne želite formiranje desne vlade, ako želite ljude koji imaju borbeno saznanje, ako želite konačno dobiti jednu novu mladu opciju, zeleno-lijevu, za 21. stoljeće, kako bi konačno imali neke promjene u ovoj zemlji i makli se iz kružnog toka, glasite za zeleno-lijevu koaliciju, za koaliciju Možemo, Nova ljevica, Radnička fronta, ORAH, Zagreb je naš i za grad. Završna minuta za Most nezavisnih lista večeras u ovom sučeljavanju. Gospođa Marija Selak Raspudić. Dragi građani, ja ću vas pozvati samo da glasate. Ne želim vas ponižavati time da sebe reklamiram. Vi najbolje znate gdje vaše srce i razum želi. Mislim da trebamo mijenjati stvari u ovoj zemlji, da su drugačiji svjetovi mogući, da naša mala Hrvatska ne mora biti tako rijetko radosna, kao što je rekao Vlado Gotovac i kao što sam ja rekla na početku. Ovo neću iskoristiti za samo reklamu, ali ću iskoristiti da pokažem primjerom da se već sada mogu mijenjati paradigme. Gospodine Tomašević, ja vam želim sreću na ovim izborima. Ja vam isto. Mislim da imate krasne zelene politike i neke druge politike s kojima ću rado, bez obzirom na ova razilaženja, koalirati s vama ako se nađemo zajedno u Saboru. Gospodine Bubalo, bez obzira i na neka neslaganja s vama, želim vam sreću jer ste nova opcija, privukli ste određeni broj birača i samim time ponudili nadu, jer upravo je ta nada onaj ključ koji će omogućiti da se, ako i ne mi, neki drugi ljudi aktiviraju u budućnosti, i to je ta demokratizacija jedina naša promjena koja će nam omogućiti da živimo neke druge živote izvan ovog duopola kojim smo sada svjedočili. Hvala vam lijepa. Sljedeći je Tomislav Ćorić i HDZ. Poštovane građanke i građani, nakon ove debate siguran sam da ste malo bliži konačnom izboru i da ćete 5. srpnja iskoristiti priliku izaći na glasanje. Hrvatska je u protekle 4 godine postala bolja zemlja. Zemlja više radnih mjesta, zemlja većih primanja, zemlja većih mirovina. Hrvatska je postala zemlja većeg kreditnog rejtinga, zemlja nižih kamatnih stopa, većih socijalnih davanja. Naš plan je da Hrvatsku i u naredne 4 godine učinimo sigurnom zemljom. Zemljom sigurnog radnih mjesta, zemljom sigurnih plaća, zemljom sigurnih mirovina, zemljom sigurnog okruženja, zemljom čistih tehnologija, zemljom niskougljičnog razvoja. Za naš plan, odnosno ostvarenje našeg plana, trebate nam vi. Treba nam vaše povjerenje, treba nam vaš glas, treba nam vaša vjera u sigurnu Hrvatsku. 7. srpnja, sigurna Hrvatska, Hrvatska demokratska zajednica. Hvala vam. 5. I sigurni. Ali već znate da ćete izgubiti. Dobar je poziv. 7. srpnja. Glasači HDZ-a. Za glasači HDZ-a molim 7. srpnja. Gospodin Ivan Vilibor Sinčić, sljedeći, izvolite. Hvala. Dragi građani i birači, niti najbolja ideja ne može uspjeti u koruptivnom okruženju kao što je ovo što su ga stvorili HDZ i SDP svojim dosadašnjim politikama. Mi nismo nikada sudjelovali u njihovim poslovima, nismo ih doveli na vlast, nismo koalirali, ostali smo principijelni. Naša snaga je u djelima, a ne u riječima. Pisali smo zakone da vas zaštitimo od ovršne mafije po slovenskom modelu, da imate normalan zakon. Htjeli smo zaštititi zviždače, one koji se bore protiv korupcije. Bez borbe protiv korupcije ova zemlja ne može naprijed. Ne može 10 ljudi raditi koliko jedan može ukrasti. Zbog naše borbe uhićivani su direktori, pokretane su istrage, razotkrivane su afere. To ćemo u svakom slučaju raditi i dalje. Kvalitetni ljudi na našoj platformi koji su, dakle, se cijeli život bore protiv korupcije i naša programska rješenja koji smo jedan dio uspjeli artikulirati jamče da ćemo to sve i ostvariti. Pozivam vas da 5. srpnja kažete dosta pljačke. Mi smo zadnji na glasačkom listiću, ali uvijek prvi za vas. Hvala vam lijepa. Gospodin Krešimir Bubalo, Domovinski pokret, Miroslav Škore. Evo, kolegica Selak, ja ovdje ne živim od politike, živim za politiku i želim mijenjati stvari. Zato jesam se uključio Domovinski pokret, na čelu sa gospodinom Škorom i većinom ljudi koji do sad nisu bili u politici. Želimo mijenjati stvari.
upravo zbog nade i vjere da se može na drugčiji način, upravo kroz naš program i naše ljude koje prezentiramo, želimo jednu drugčiju vladu, vladu koja će služiti i ministrirati hrvatskim građanima, a ne Briselu, ne globalističkim idejama, ne onome što smo vidjeli u prošlim godinama. Prema tome, iziđite, dragi birači, na izbore, pokažite snagu, pokažite da želite promjenu upravo kroz ovaj blok koji smo formirali, jer on je vjerodostojan, on je snažan i on može promijeniti hrvatsku političku scenu u idućim godinama. Prema tome, iziđite i glasujte za Domovinski pokret. Hvala vam svima na gostovanju u ovoj emisiji. Hvala vam lijepo na ovom sučeljavanju, a i vama, poštovani gledatelji. Stigli smo do samog kraja. Stigli smo do kraja emisije, tako je. Dragi gledatelji, drago nam je da ste bili s nama, a naravno ne zaboravite biti s nama i iduće nedjelje. Pratite apsolutno sve što će se događati na izborima, u izbornim emisijama Hrvatske televizije i Hrvatskog radija, kao i na našim multimedijalnim platformama. Eto, čuli smo dakle poruke predstavnika raznih stranaka i raznih koalicija. One su prema HR ratingu prelaze izborni prag i nadam se da ćemo se pomoći u odluci koga zaokružiti za 4 dana. 4 dana, odnosno 81 sat. Toliko otprilike je ostalo, dakle, do nedjelje, do 7. U slučaju ministra Ćorića 6 dana. Neki će još razmišljati sasvim. Za 6 dana. Dakle, 81 sat je ostao do nedjelje ujutro u 7 sati kad možete izaći na birališta. Iskoristite to svoje glasačko pravo, jer, kako kaže ona stara poslovica, politika je naša sudbina, tko se njome ne bavi, postaje njeno sredstvo. Ili pojednostavimo, izađite, glasajte, dođite na birališta. Želim vam ugodnu večeru s programe Hrvatske radio televizije. Budite uz HRT, doviđenja.